na sveučilištu Sjever pa sam nekako osjećao logičnim zapravo da sveučilište Sjever bude akademska podloga, da tako kažem, ili kontekst za revaloriziranje misli, dakle, Rudolfa Steinera. Činilo mi se da je zapravo logično da sveučilište Sjever bude na neki način odgovornim za poznavanje Steinerova djela u Hrvatskoj. Nakon razgovora i dogovora s kolegicom Posavec, dakle, išli smo na vijeće i na vijeću, dakle, otprilike 90% je bilo ljudi koji su bili za to, što je bio krasan rezultat i mogli smo, dakle, s potporom Vijeća društveno-humanističke znanosti započeti jednu priču. Ja vas pozdravljam u ime Antropozofskog društva Hrvatske, društva koje u Hrvatskoj probiče i njeguje antropozofsku misao i lik Rudolfa Steinera kroz različite aktivnosti i inicijative. Društvo postoji već, evo sad će druge godine biti 30 godina. Dužan sam također prenijeti pozdrave gradonačelnika Varaždina, dakle, gospodina Čehoka, koji je želio i izlaganje imati na ovom skupu, ako ove godine ne, onda sljedeće godine sigurno. Profesor je spomenuo i gospodina Čehoka. Ove godine nam je pokrovitelj druge znanstvene konferencije Rudolfa Steinera grad Varaždin i gradonačelnik Čehok, koji je na prvoj konferenciji imao prekrasno izlaganje o Rudolfu Steineru. Tada je spomenuo da je kao student dosta proučavao Steinera i da naravno da je otvoren za ovakvu priču, i eto, ove godine nam je pokrovitelj glavni grad Varaždin i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, pa eto, mi nekako malim koracima se, eto, širimo. I nadam se da će ovo što je Dejana govorila i što su svi ostali govorili se ostvariti i oživjeti. Nama je bitno da centar postane centar jednog znanja, jednog širenja znanja, Steinerovog znanja, koji će pozitivno utjecati i na svoju okolinu, ali ne samo svoju okolinu kao Donji Kraljac, nego širu okolinu i šira okruženja oko nas. Jedan segment Steinerovog učenja je i euritmija, vrlo interesantna tema. Ovdje je sa nama gospodin Mario Čuletić, pa sam ga zamolila za one pogotovo koje nisu čuli, ne znaju o tome što je to euritmija i zašto je toliko značajna, da rečenicu dvije nam kaže, pa eto, možda da odemo dolje u dvoranu, da vidite uživo o čemu se ovdje radi i onda idemo dalje po rasporedu. I jedna vježba koja se radi na početku jest da prvo zapravo sa svojom sviješću prožmemo svoje fizičko tijelo. I za početak možemo čisto opustiti svoju glavu, ramena, noge, koljena, osjetiti se malo čisto opušteno i da nas lagano vuče gravitacija prema dolje. Kad bi se sad potpuno opustili, zapravo bi pali na zemlju. Jel? I sada možemo iz te jednostavno opuštene geste pokušati svjesno izgraditi svoju uspravnost, tako da se lagano podižemo sa glavom i ramenima prema gore, ali isto tako pokušamo doživjeti svoja stopala, svoje noge, i da mi zapravo stojimo kao čovjek u tom vertikalnom položaju uspravnosti. I da je jedna kao jedna, ta struja naše svijesti prožima cijelo naše tijelo. I s jedne strane, kao da se ta naša svijest ide kroz noge prema zemlji, s jedne strane, a s druge strane da imamo također malo svijesti prostor iznad sebe. To mi u euritmi zovemo zapravo jednom i gestom, ta gesta uspravnosti. E sad, budući da je čovjek između neba i zemlje, možemo se povezati sa zemljom tako da ćemo desnu nogu u desnu stranu i lijevu u lijevu raširiti i da osjetimo pod sobom zemlju. Znači, kao da bi sada u ovoj gesti pokušali da kroz naša stopala osjetimo kao da struji pokret prema zemlji, kao da puštamo korijenje, takozvano imaginativno korijenje, kroz stopala u zemlju, da se uzemljimo. I da pokušamo, s obzirom da mi stojimo u elipsi, znači zahvatiti prostor ispred sebe tako da napravimo jedan krug oko sebe sa rukama. Znači, jednostavno, kao da bi obujmili sa jednom euritmijskom gestom prostor ispred sebe. Ta uspravnost koju ima samo čovjek, životinje nemaju, mala djeca ne mogu do treće godine, do prve godine se još uspraviti. E sad idemo u gestu širenja.
prema zemlji i to je zapravo samoglasnik A. A. Kao da A, samoglasnik A, struji kroz noge prema zemlji. A u sredini kada obujmljujuća gesta je zapravo jedna gesta koja izražava samoglasnik O. I otpustimo pokret sa rukama, sa nogama opustimo pokret. Isto tako još jednom se opustimo cijelo tijelo i onda ćemo napraviti jednom to u tišini. Znači uspravljanje, vertikalnost kroz tijelo, naše tijelo, povezivanje sa zemljom, sa dubinama zemlje. Isto tako da vidimo da smo mi zajedno u jednom krugu, da smo mi jedna sad grupa koja nešto zajedno radi, da se vidimo ko je tu sve u krugu i da obujmljujućom gestom zapravo se srećemo. To je ta treća gesta. Ali budući da u ritmu ima nešto slično, svaka umjetnost ima taj jedan kontemplativni karakter, znači nešto što ide prema meditaciji, prema udubljivanju nešto, pa postoji tako isto euritmijske meditacije, znači da kroz pokret pokušavamo zapravo doživjeti tu našu nutrinu. Jer u opusu Rudolfa Steinera ono što on stalno nekako naglašava i s čime što pokušava prezentirati javnosti je taj zapravo unutarnji čovjek u nama, ono što nazivamo duševnim i duhovnim u nama. Pa tako da tu sad možemo na neki način možda kroz ovu sljedeću vježbu doživjeti tu našu nutrinu i što to sve živi u nama kao jedna mogućnost za potencijal za razvoj. Znači to je jedna vježba u kojoj zapravo mi se postavljamo u peterokraku zvijezdu. Budući da mi kao čovjek znamo sad, imamo slike Leonarda da Vincija, Agripe von Nettesheima, znači ljudi koji su postavljeni u neke pozicije sa rukama i nogama, to nešto zapravo mi isto radimo i u euritmiji. Tako da kad bi malo raširili noge i ruke koje kad bi došle do područja dijafragme, zapravo mi bi stajali u zvijezdu. Ona zvijezda koja stoji, koja je u jabuci kad ju prerežemo, zvijezda koja je morska zvijezda koja je u moru, zvijezda koja je u svakome u svijetu i tako dalje. Znači ta zvijezda je jedna zakonitost koja živi u našem tijelu. Pa ćemo sad tu zakonitost peterokrake zvijezde koja je u prirodi i u našem tijelu pokušati malo osvijestiti kroz euritmijske pokrete. Lijeva noga prvo ide u lijevu stranu. Lagano prema u lijevu stranu. Zatim desna noga ide malo u desnu stranu, ali ne preširoko. Znači, to je prva pozicija. Zatim lijeva ruka ide u lijevu stranu i negdje da vrhovi prstiju su negdje u visini dijafragme. Onda desna ruka ide u desnu stranu, isto u visini dijafragme, znači, i onda još malo osvijestimo svoju glavu i zapravo da mi sad trenutno stojimo u zvijezdi. Naše tijelo je u položaju zvijezde. Rudolf Steiner je dao za različite vježbe, različite stihove koje nam pomažu zapravo da uđemo u svoju nutrinu. I sad, kada radimo prvi pokret, kada lijeva noga ide u lijevu stranu, postojano stavljam se u svijet. Znači, postojanost. Kako možemo razvijati postojanost u svom životu? Kada desna noga ide u desnu stranu, sigurno koračam stazom života. Zanimljivo, znači, prvo govorimo o nogama. Trebamo sigurnost da smo uzemljeni, da smo u ovome svijetu, da ne vrludamo previše negdje naokolo, nego da smo praktični. Znači, krećemo sa nogama, ono što bi rekli, da se utjelovimo prvo i da se povežemo sa zemljom. Znači, kada se krećemo sa desnom nogom, sigurno koračam stazom života. Ali budući da imamo i dušu, imamo i osjećaje, sljedeći izrek govori ljubav njegujem u jezgri svoga bića. Znači, kada lijeva ruka ide u lijevu stranu, a srce na lijevoj strani, imamo zanimljiv izrek, ljubav njegujem u jezgri svoga bića. Znači, kad izvodimo tu gestu, pokušamo malo da zažari ljubav u našem srcu. Koliko je moguće, da ju pokušamo osvijestiti ili u svojem srcu. I onda kad desna ruka ide u desnu stranu, nadu polažem u svako djelo. Desna ruka, akcija, djelatnost, treba delat. Znači, desna ruka kad ide u desnu stranu, nadu polažem u svako svoje djelo. Možemo li, kada nešto radimo, radimo na način da, bez obzira na teškoće i izazove, ipak imam nade da to što činim će uroditi plodom. Ako ne sad, odmah u budućnosti.
jako lijepo, jel? Kako možemo razvijati u sebi nadu. I sada, s obzirom da čovjek nije samo duševno biće, već i duhovno biće, znači imamo sposobnost mišljenja, imaginacije i tako dalje, što bi rekao Rudolštajner zamišljenje, koja bi kvaliteta bila povezana sa sposobnošću mišljenja? Što biste vi rekli? Ono nešto ovako dolazi vezano za mišljenje. Mudrost. Tako je, mudrost, odlično, to je, znači kako kroz mišljenje možemo doći do duhovnog zora i mudrosti, s jedne strane. Aha. Što bi još rekli za mišljenje? Kreativnost. Kreativnost, odlično. Kako može biti mišljenje stvaralačko, da mi oblikujemo žive pojmove, ne samo da nešto štrebamo, bubetamo ili jeli, ovoga, da nešto učimo na pamet. Živo mišljenje, ali vezano za duhovnu znanost, ono što se danas kod mnogih skeptika pojavljuje sa mišljenjem i sposobnošću mišljenja jest sumnja ili ono, ma ne možeš ti mišljenjem nešto spoznat baš, sve ti je to do neke granice, ali ne ide to nešto previše. Skepsa, da. Rudolštajner kaže u ovoj vježbi meditacije, znači, kaže povjerenje utiskujem u svo mišljenje, znači naše mišljenje koje je vezano uz glavu, jel? Kaže da tu pokušamo razviti tu jednu kvalitetu, da imamo povjerenje u svoje mišljenje. Što je, s jedne strane zahtjeva i školovanje mišljenja, jer naravno mi možemo nešto sa mišljenjem krivo zaključiti i doći do nekakvih poluistina s jedne strane, ali s druge strane ako školujemo svoje mišljenje i Rudolštajner daje praktične vježbe kako obrazovati svoje mišljenje, da ono bude u skladu sa stvarnošću, a ne sa nekakvom fikcijom i našom uobrazenjem. Prije svega trebamo, znači, školujući svoje mišljenje, mi razvijemo povjerenje spram mišljenja koje može spoznavati pa i ono što nije osjetilno. Znači, što je duševne i duhovne prirode. I tu, zanimljivo, Rudolštajner u ovoj vježbi kaže povjerenje utiskujem u svoje mišljenje. I vidimo kako ova jednostavna vježba nam može biti nekakav poticaj za naš unutarnji rad na sebi. Što bi rekli, jel? To je danas ono uvijek pitanje tog rada na sebi. Kako možemo rad na sebi? Pa evo, kroz ovu jednu jednostavnu vježbu, euritmijsku, možemo puno toga pokrenuti u sebi ako se imamo nekakvu unutarnji mir, koncentraciju i ako se pokušamo udubiti u to što stoji kao pozadina vježbe, onda nam se može kroz to potaknuti naše unutarnje te snage s kojima možemo zahvaćati dublje u realnost. Pa evo, sad ćemo pokušati da ja previše ne pričam napraviti vježbu, jer bitna su i djela. Dobro, evo, znači, prvo ova početna uspravnost, euritmijska, da opet osvijestimo da smo u toj ja svijesti budnosti i sada krećemo prvo sa lijevom nogom u lijevo. Postojano stavljam se u svijet. Desna noga. Sigurno koračam stazom života. Lijeva ruka. Ljubav njegujem u jezgri bića. Desna ruka. Nadu polažem u svako djelo. Sada malo imamo svijest u glavi, za glavu. Povjerenje utiskujem u sve mišljenje. I sad lijeva ruka i lijeva noga idu prema sredini, tako da položimo na grudi, na prsa. I desna ruka ide također prema sredini, u gestu gdje se ruke križaju, a noge su zajedno. I ovdje su sad stihovi, ovih pet vode me na cilj, ovih pet dadoše mi život. I kad smo to napravili, sad ćemo skočiti u svijest. Znači, da kao da potvrđujemo to što smo napravili, još sa jednim skokom u zvijezdu, sa rukama i nogama istovremeno. Znači, skok, e sad ruke da nisu preširoke, vidite koliko sad treba svijesti, a noge da nisu preširoke, a da ruke su u visini dijafragme, naše dlanovi, znači vrhovi prstiju. Znači, sad treba svjesno ući u svoje tijelo. Znači, ništa bez svijesti ne možemo zapravo napredovati istinski. I opet lijeva ruka, ovih pet, vode me na cilj, ovih pet, dadoše mi život. Opet ćemo napraviti skok u zvijezdu. I sada svijest da struji u noge, u ruke, u glavu. I treći put idemo prema sredini. I treći put ćemo skočiti u zvijezdu. Thank you.
Drago mi je da mogu s vama danas podijeliti nekoliko misli o tome što antropozofija svakome od nas može donijeti kao moto i kao vodilja u svakodnevnom životu i na koji način nam antropozofija može biti svojevrsna životna praksa. Naravno, kad čitate taj naslov, jel, to čini se onako jako apstraktno, mudro, možda nekome možda plitko, međutim, ima svoga opravdanja. Dakle, riječ je ono što bih ja htio danas s vama ovdje podijeliti, riječ je o tome, htio bih se dotaknuti toga na koji način antropozofija može pomoći nama kao ljudima koji živimo, jel, u fizičkom tijelu, koji imamo dušu i naravno duh. Lijepo smo to danas vidjeli isto malo čas i na euritmijskoj vježbi. Na koji način nam može pomoći u našem samorazvoju? Na koji način može odgovoriti izazovima vremena i na koji način može nam pomoći da snage naše duše, dolje smo isto malo čas na neki način dotaknuli to tročlanstvo čovjeka koji živi u misaonoj glavi, koji živi u ritmičkom sustavu, u bilu srca i pluća, koje je vezano uz osjećanje, jel, za razliku od ove glave koje je zapravo onako, možemo reći, statična, čak i lubanja najtvrđi dio naše glave. Ovaj grudni koš, on je zapravo ritmički, on je naravno puno drugačiji i u njemu doživljavamo osjećanje. I da kako imamo, jel, udove i imamo sustav probave tvari koje jedemo i koje uzimamo u naš organizam, on je vezan uz, dakle, djelatnost, uz volju. Kada su Rudolfa Steinera pitali što je to antropozofija, dao je u različitim kontekstima različite odgovore. Postoji anegdota da je rekao jedan put da je to istina, istina i samo istina. Drugi put je rekao da je to inicijativa. Dakako, jel, u ovom kontekstu razmatranja mi isto tako znamo da antropozofiju možemo definirati i kao mudrost o čovjeku, odnosno zapravo mogli bismo je definirati kao samosvjesnost o mojoj čovječnosti. Dakle, svijesti o mojoj čovječnosti. I isto tako, jel, znamo da je to svojevrsni put duhovnog školovanja i isto tako svojevrsan svjetonazor. Postoji jako, jako puno praktičnih vježbi, što meditativnih, što u smislu razvijanja tih osnovnih kvaliteta duše, dakle, još jednom ponavljam, mišljenja, osjećanja i volje, koje je Rudolf Steiner dao, zaista riječ je o jako, jako puno tih vježbi. Dakle, nisu to nekakve floskule. Nekad se te vježbe čine sasvim banalnima, tako da je jedna od najosnovnijih vježbi koju mnogi antropozofi rade, vježba takozvanog petominutnog mišljenja. Ne biste vjerovali koliko je teško nama, pogotovo u današnje vrijeme, usredotočiti se na jednu misao i misliti o njoj 5 minuta. Da pače, jel? Lakše je možda ako mislimo nečem apstraktnom, kao što je, ne znam, ljubav, spram osobe, domovine ili nečeg takvog, tu nam misli lako lete i izgubimo se. Međutim, ako mislimo, recimo, onda je primjer misliti o iglici, znači nečem naoko, jel, nezanimljivom, zamislite kako je teško misliti i suvislo nizati misli o najobičnoj iglici kroz 5 minuta. Ne biste vjerovali koliko je to teško. Ja trenutno radim pa se čudim, štipalica za veš. Ne biste vjerovati kako je teško zamisliti od čega je sve sastavljena i spojiti u mislima one dijelove sa onom kopčom i s onim utorima koji idu jedan u drugi. Meni je barem teško, sad mi ide lakše jer sam puno puta već napravio, ali prvi put sam bio gotovo izgubljen. Tako jedna naoko banalna stvar. Jel? To je sasvim prvi korak, naravno nakon toga dolaze znatno složenije vježbe i na kraju isto tako i meditacije. Nemamo vremena za ulaziti u detalje vezano uz to. Međutim, antropozofiju Rudolf Steiner definira još
na nekoliko drugih načina, između ostalog, govori da je to jedno živo biće. Dakle, da je to jedno, kaže, antropozofija je nevidljivi čovjek koji hoda među ljudima. Dakle, kaže, to je jedno načulno biće koje ima isto tako svoju biografiju i ono što je 100 godina u životu čovjeka, to je jedna godina u biografiji antropozofije. U svojim filozofskim dijelima također objašnjava kako nekad je antropozofija bila zvana teozofijom, kasnije nakon grčko-rimskog doba to postaje filozofija, pa kasnije isto tako kroz srednji vijek to biće koje nazivamo filozofijom, on kaže to je jedno sasvim načulno konkretno biće, spominje ga i Dante kao Beatriču svoju u božanstvenoj komediji, kaže to nije, Dante nije spjev napravio nikakvoj gospođi ili gospođici, već tom jednom uzvišenom biću antropozofiji, odnosno tada filozofiji, kako se zove. Ali to je opet jedna tematika za sebe. To biće nam pomaže da spojimo ono duhovno u nama, onu božansku iskru koja živi u nama, s onim duhovnim što živi u čovjeku. Isto tako to se proteže kasnije i na mnoga druga sasvim praktična djelovanja u ljudskom životu, pa tako i u poljoprivrednom tečaju Rudolf Steiner govori jasno o tome kako na snage rasta biljaka, ali i životinja, djeluje ono što dolazi iz zemlje, ali isto tako i ono što dolazi iz samog kozmosa. Što nam antropozofija može ponuditi kao suvremenim ljudima? Netko može reći da to je nešto što je nastalo prije 100 godina, poprilično je zastarjelo. Naravno da i takav pogled je legitiman, međutim, jako puno toga je što je Rudolf Steiner nama ostavio nasljeđe, a što mi ni dan danas ne možemo niti s djelićem snaga ostvariti. To je taj jedan spoznajni put koji je dosta težak. Dakle, antropozofski put školovanja duhovnog ne možete ostvariti kroz 2 vikend tečaja, dakle, nećete uspjeti spoznati antropozofiju, nećete uspjeti pravilno ući u duhovni svijet kroz 2 vikend tečaja i zato je antropozofija mnogima teška, vrlo teška. Znamo da je taj opus Rudolfa Steinera također grandiozan, kad biste poslagali te njegove knjige i predavanja na policu, mislim da je bilo oko 7 metara dužine, što je zaista malo tko od nas pročita i metar, metar i pol tijekom života bilo kakvih knjiga, pogotovo čini mi se današnja djeca, tako da je to stvarno jedan veliki izazov za sve nas. Danas je možda teže negoli u Steinerovom dobu postati i opstati i biti čovjekom. Mi smo svjedoci svakodnevnih, s jedne strane, tehnoloških razvitaka s kojima se vrlo teško nosimo, s druge strane, društveno-političkih, socioekonomskih zbivanja, vrtloga s kojima se također teško nosimo. Često nam se nosi, ako iskreno priznamo, nekad sami sa sobom. Kaže čovjek, težak sam sam sebi. Ima dana kad baš se čovjek tako osjeća. I ono što je zapravo izazov kroz antropozofski duhovni put je ostati u toj jednoj ravnoteži kroz mišljenje, kroz osjećanje i kroz djelovanje. Dakle, za razliku od mnogih drugih duhovnih pravaca koji na neki način imaju više izražen taj element jedan pasivnosti, moli i posti pa će ti biti dana objava, u antropozofskom putu školovanja to treba proaktivno raditi da bi čovjek zapravo na neki način prokrčio put sebi u te više svjetove. Kažem, prekratko je vrijeme da bismo taj opus od 7 metara pokušali sažeti i dati nekakve konkretnije naputke, ali za sve one koji traže imaju vrlo, vrlo detaljna uputstva, ja bih osobno preporučio za početak, koga to zanima, knjigu Steinerovu Kako se stječu spoznaje viših svjetova, gdje je jako puno tih vježbi opisano i vrlo je korisna.
Ono što također antropozofiju možda na neki način razlikuje od mnogih drugih duhovnih puteva jest to što antropozofija na neki način nastoji te duhovne istine. I ono što je slikovito rečeno u nebesima prenijeti dolje u zemlju, u sasvim praktičnu djelatnost. Tako da imamo sasvim jasne naputke i razumijevanje o tome kako biti poljodjelac, kako biti učitelj, kako odgajati dijete, kako liječiti ljude. Za one koji možda ne znaju, lijek koji je razvijen na temelju imelinog soka, za koji je Rudolf Steiner dao naputak, Iskador se zove, postoji više verzija tog lijeka, je lijek koji je u njemačkom govornom području pacijenti uzimaju najviše nakon kemoterapije. Dakle, jedan nevjerojatan djelotvoran lijek koji je protiv raka i razvijen je na način da je jako, jako kompliciranim postupcima miješanja zimskog i ljetnog soka i mele koji se miješaju u leminiskatu, zatim ovisi s kojeg drveta dolazi ta imela. Dakle, nevjerojatno koja mudrost iza toga stoji i onda se taj zapravo ekstrakt unosi u ljudsko tijelo i ima nevjerojatno ljekovite snage. Dakle, sasvim konkretne postoje na puci. Naravno, neću spominjati biološko-dinamičku poljoprivredu, o kojoj će danas biti ovdje riječi u više predavanja, tako da tu isto postoje sasvim konkretni napuci i isto tako, jel, svi smo suočeni s novim tehnološkim dostignućima današnjice. Rudolf Steiner je predvidio i pojavu interneta i mobitela i mnogo što drugo, ali je rekao da se ljudi moraju jednostavno suočiti na ispravan, budan način sa svim tim tehnološkim novotarijama koje jesu s jedne strane pomoć, ali s druge strane on je naročito naglašavao da nas zapravo zatupljuju. Dakle, moramo naći taj jedan balans na koji način koristiti sve te novotarije. Evo, za sam kraj, dakle, htio bih zaključiti s tim da je antropozofija nešto što je jedan koncept, jedan put spoznaje koji nam može biti od koristi u svakodnevnom životu, koji nas može načiniti u svakom slučaju čovjekom odgovornijim, moralnijim, djelatnijim i čovjekom koji je razvio ljubav za sebe, ali isto tako tu ljubav onda iz te spoznaje prenio na svoje bližnje i na širu zajednicu i pokušao zapravo djelovati u jednom pozitivnom smjeru. Dakako, to je danas veliko iskušenje pred svima nama, jel, ostati i postati čovjek i traži veliku hrabrost i odvažnost. Znači, antropozofija je jedan spoznani put koji nije nimalo lagan, ali s druge strane je višestruko plodonosan i može biti od koristi svakome istraživaču duhovne znanosti koji nepristrasno i marljivo hoće krenuti tim putem. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, ja dolazim iz svijeta koji pokušava filozofijski misliti čovjeka, ljudsko bivstvovanje, svemir izvan nas i onaj svemir u nama i koji pokušava razumjeti sve one velike i teške rečenice koje su rezultat povijesti ljudskog mišljenja o čovjeku i o svijetu. Dakle, dolazim iz svijeta filozofije. Zato ću ja više razgovarati, dopustite mi to, sa sobom, nego što ću s vama dijeliti razmišljanja, jer mi se čini da u Steinerovom mišljenju ima toliko slojeva, da je toliko velika mogućnost da se ne razumijemo, da gotovo da i ne treba pokušavati razgovarati. Ja ću vam govoriti o svom doživljaju, nečega što je meni bilo važno. A imam osjećaj da je i Steiner sam zapravo govorio upravo to.
Nije važna samo misao kojom ćemo nešto zahvatiti. Nije važan samo sustav razmišljanja. Zapravo u tom činu mišljenja događa se ono lijepo, veliko i veličanstveno mišljenja samo. U tom smislu ono najljepše ovog izlaganja je već prošlo. Ja sam to doživio čitajući Steinera. Jer je u tom činu jednog samopropitivanja zapravo sadržana jedna duhovna borba između rečenica koje sam naslijedio iz povijesti filozofijskog mišljenja, jednog nevjerojatnog pokušaja, jedne otvorenosti mišljenja koje nam želi kazati da je zapravo duhovnost kao takva zanemarena. Kako u povijesti filozofije, tako u povijesti čovječanstva, pa čak jednako i u povijesti crkve. Ako se sjećate, on kad spominje koncil koji se događao u Carigradu, on govori o tome kako je na nesreću duhovnost kao takva zapravo izbačena. I nije čudno zapravo da mi danas živimo u jednom svijetu u kojemu se cijeni, dakle, materijalnost kao takva. Nije čudno da ima premalo duhovnosti, da nam se ona čini nezanimljivom, neinteresantnom. Ona ne proizvodi neke nove impulse koji će nas u svakom trenutku zadržati, kao što dijete, recimo, gleda 7 sekundi, dakle, crtić može biti kadar prema stručnjacima koji to proizvode, može trajati samo 7 sekundi, jer nakon toga dijete mijenja kanal. To je taj jedan svijet, dakle, materijalne proizvodnje otuđenja, vezivanja naše duševnosti, naše psihologije, vezivanja za ono materijalno, vezivanja za nešto atraktivno, efektno, ono izvanjsko. A Steiner je osoba koja ponajprije i ponajviše, koliko ja razumijem Steinera, zapravo traži poniranje u sebe sama i kroz to poniranje u sebe sama zapravo da mi razumijemo i sebe bolje, ali da razumijemo i cjelokupni svijet oko nas. I to kroz cijelu povijest, koja nije onakva kakvom se nadaje kroz riječi, rečenice, knjige i službenu povijest, nego zapravo predstavlja jedno postepeno, postupno otvaranje ljudske duhovnosti, dakle, u ovom svijetu, kroz tisuće i tisuće godina. I zato on govori i o Zaratustri, i o Budi, Kristu kao nekim točkama u kojima je duhovnost pronalazila određena materijalna tijela kroz koja je mogla progovarati. I zato je, među ostalim, neizmjerno važno to osnaženo mišljenje. Jer zapravo mi ljudi uglavnom mislimo da mislimo. Ja vam to mogu definitivno potvrditi zato što dolazim iz područja zapravo gdje bi se svi moje kolege i prijatelji, dakle svi filozofi, trebali baviti mišljenjem. Ono čime sam ja na negativan način fasciniran, to je koliko malo zapravo ima istinskog mišljenja, a još manje od toga koliko ima proživljenog, doživljenog, dakle, kroz vlastitu psihu i vlastitu duhovnost filtriranog mišljenja. Mi ljudi uglavnom govorimo ono što je nevažno. Govorimo rečenice koje je netko drugi izgovorio. Filozofija je uglavnom filodoksija. Uglavnom govorimo nešto što je staro znanje, staro tisućama godina, ali ne damo se
grčevito se ne damo ničemu što bi mogla biti otvorenost nas, ljudi, prema nečemu drugačijem. E pa Štajner je mene, dopustite da to kažem, premda ga čitam relativno dugo, međutim, u zadnjih godinu dana ja moram priznati da me Štajner na jedan divan način zgromio. Zato što mnoge sumnje koje sam imao u filozofiju, u filozofske pristupe, u povijest filozofije kao takve, zapravo ne samo da je opravdao svojim sumnjama i svojim rečenicama, nego je, rekao bih, otvorio nekakav mogući prostor za moguće slobodno promišljanje koje se povezuje sa nekim drugim dimenzijama. Ja ću vam reći sada dvije, tri sličice kao malu digresiju. Kad smo pripremali ovaj skup, nazvala je među ostalim jedna gospodična gospođa, ne znam, i rekla je da bi ona sudjelovala, ja sam otprilike rekao što je to i kako to izgleda i tako dalje, onda je ta gospođa rekla otprilike ovako: aha, gledajte, vi akademski obrazovani ljudi, vi ćete sigurno promašiti Štajnera. Vi ga nećete pogoditi, ja Štajneru pristupam sa srcem. I jedino srcem može se razumjeti Štajnera. Vi, naravno, jako dobro znate da se u antropozofiji upravo Štajner itekako poziva baš na srce. Srce je bitno, srce je važno. Ali je važno isto tako mišljenje. Osnaženo mišljenje. Mišljenje kojim mi možemo biti slobodni u svakom trenutku promišljati sve dimenzije našeg postojanja. I naravno, usuditi se promišljati duhovnost u sebi. Nema u akademskoj, to je točno, sferi dovoljno razumijevanja za Rudolfa Štajnera i njegovo mišljenje. Među ostalim smo zato pokrenuli, dakle, cijelu ovu stvar. Ali negdje još važnije, ako hoćete i egoističnije, leži moja vlastita potreba i želja da razumijem svoju vlastitu duhovnost. A ja sam više od konzumenta televizijskog programa. Ja sam više od osobe koja će naprosto raditi nešto za nekakav novac. Ja želim pokušati barem razumjeti svoje postojanje u ovom svijetu. Ja ne znam ništa. Navečer kad gledam zvjezdano nebo nad nama i, kako Kant kaže, moralni zakon o nama, ne razumijem ništa. Ne vidim, ne znam gdje sam, gdje je to sve. Od Descartesa nadalje filozofija me je stalno govorila: nemoj ulaziti tamo gdje ne možeš odgovoriti. Matematički točno, znanstveno točno. I tako dalje. Onda dolazi Štajner koji kaže: ok, znanost jest važna. Metodologija znanosti jest važna. I ne možemo ulaziti u područje duhovnosti, a da istovremeno nećemo imati osnaženo mišljenje i da nećemo, dakle, istovremeno imati metodologiju koja je znanstvena. Znači, mi istovremeno moramo biti i srce i mozak, i znanstvena metodologija i duhovni pristup. I zato je, naravno, stjecajem okolnosti, najljepše stvari se događaju i spontano i sasvim slučajno. Stjecajem okolnosti imali smo ovu vježbu iz euritmije i, naravno, jasno je odmah zapravo da bi bilo divno poslije svakog predavanja napraviti jednu vježbu, otvarati se, dakle, svojim pokretom, svojim tijelom, kao što se sufi isto tako okreću, kao što se vrte, kao što postoje različiti pristupi i tako dalje. Prema tome, ja želim kazati, ima strašno puno toga, ali sam sve to zapravo, sve sam to na neki način bacio. Ja želim samo u ovom trenutku kazati da osjećam beskrajno važni otvoriti područje filozofijskog
razumijevanja Steinera. Jer mislim da je to ono područje gdje će Steiner zadobiti dignitet. Divno je da postoji čovjek koji je mislio, a da je istovremeno zapravo više ljudi danas praktičara njegove misli nego teoretičara. To je divno. Ali dužnost je, naročito nas iz područja filozofije, otvoriti prostor slobode da se mladi ljudi uključe u pokušaj razmišljanja, dakle, o Steinerovim tezama. Ima tu stvari koje su na izgled nevjerojatne, neprihvatljive. Ali kad uđete malo dublje od njih, onda vidite zapravo koliko je intenzivno mišljeno ono područje u koje se ušlo. I rekao bih to još na jednom primjeru. Gledajte, imate jedan krasan tekst našeg mladog jednog kolege o Ciprinim metamorfozama metafizike. Kolege Gradečaka. Sjajan tekst. Istina, malo, rekao bih, plašljiv možda, jer kroz Cipru zapravo govori o Steineru. I na jedan fini način želi sugerirati da je u Ciprine metamorfoze metafizike zapravo ugrađena Steinerova misao. To je točno. Po mom mišljenju trebalo je možda još snažnije to naglasiti, ali uopće nema veze. To je ljepota i to je hrabrost. Zašto mi možemo govoriti o filozofiji Cipre, o Cipri kao velikom filozofu, a zapravo ako danas pošaljete jedan tekst, dakle, o Rudolfu Steineru u akademski neki znanstveni časopis, bojim se da to neće naići na sasvim dobar odjek. Dakle, može proći nešto što je ukomponirano, dakle, u jednu drugu misao, a gdje nije zapravo niti spomenuto, ali relativno teško će proći, dakle, ova druga dimenzija. Još samo na kraju nekoliko riječi, bacio bih dvije, tri rečenice o njegovim socijalnim razmišljanjima, zato što mi se čini da je on jedan od rijetkih autora, misli, filozofa, duhovnih ljudi, koji je otkrio pravu dimenziju iz koje se jedino može kritizirati Karla Marksa. Jer on s pravom govori gotovo pa Marksove riječi kad govori o proletarijatu. On razumije nesreću tih ljudi. On razumije nesreću ljudi koji su osuđeni na to da budu neslobodni. I da sve svoje snage zapravo potroše za rad da bi nekome proizvodili višak vrijednosti. Ali kaže, i sjajno kaže, to što materijalisti na taj način dolaze u ovo područje i govore o potrebi ljudske slobode, zapravo oni su preuzeli jednu materialističku paradigmu. I oni iz materialističke paradigme zapravo unose proletarijatu jednu svijest izvana. Oni ne znaju što i kako proletar zapravo misli, osjeća, doživljava i tako dalje. Iz područja duhovnosti dolazi jedino sloboda. I uistinu se pokazalo. Dakle, ne možete vi za nesreću jedne klase, sloja, kako god hoćete, reći da je ona vezana radikalnim lancima i da će ona izvršiti, dakle, u ime cijelog čovječanstva revoluciju. Pa nije stvar u tome. Jedina moguća, prava, istinska revolucija je ona revolucija duhovnosti. Revolucija koja postepeno, korak po korak, lijeva pa desna, pa ruka lijeva, pa ruka desna i tako dalje. Mi moramo korak po korak naučiti se disati, naučiti se kretati, naučiti se misliti, snažiti svoje mišljenje i onda kao takvi zapravo stvarati takvu klimu u kojoj će duhovnost kao takva pobijediti. Evo, s nadom da smo otvorili i započeli jednu veliku priču
revaloriziranja ili povratka Steinera, dakle, u naše duše i u naše krajeve i u filozofiju kao takvu, ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Moja naime tema danas je duhovno-znanstvena antropologija kao temelj valdorfske pedagogije i stvarno bi se od srca zahvalio gospodinu Aliću i kolegi Znauru na ovim izlaganjima koje su idealan uvod zapravo u ovu temu koju ja imam i stvarno mi je, mislim, jako vrijedno, osim toga što mi sad ovdje ćemo čuti jedne druge i nekako prezentirati nešto što smo pripremali za ovaj događaj. Prije svega ovaj susret koji, u kojem možemo se međusobno upoznati, vidjeti, promišljati zajedno, međusobno možda i povezati se u nekakvim konkretnim praktičnim inicijativama. S jedne strane, i s druge strane, taj osjećaj kada sam slušao gospodina Alića kada govori, kao da ja govorim na neki način, odnosno da on govori ono što bi ja htio reći, samo još možda spretnije, jasnije i nekako isto nadahnutije s jedne strane. I to mi je nekako jako bitno da stvarno se možemo susresti ovdje kao sumislioci i s jedne strane malo ljudi koji se zapravo istinski bavi ovim spoznanim aspektom opusa Rudolfa Steinera. I kada čovjek susretne nekoga ko promišlja na jedan način koji nije možda isti, koji nije možda, da tako kažem, identičan, ali u srži svojoj se prepoznaje nekoga koji je jako blizak po toj unutarnjem jednom nastojanju, to je stvarno jedan pokloni dar. I da se mi, oni koji imamo to jednu nagnuće i jedan, da tako kažem, ideal prema kojemu stremimo, da se možemo međusobno nalaziti i da možemo međusobno osnaživati jedni druge i da je to vrijednost ovakvih susreta. Možda za utjehu ovoga možemo reći da ipak akademska zajednica danas sve više prihvaća lik i djelo Rudolfa Steinera. Recimo, znam da su dvojica kolega u Ljubljani doktorirala baš iz filozofije na Rudolfu Steineru, znači da ne samo iz filozofije, u biodinamici postoje mnogi ljudi koji su doktorirali upravo na tom području, pa sad kad bi išli redom mogli bismo sigurno naći u drugim područjima ljudi, znači koji su na akademskom nivou već postigli neke rezultate i priznanje s jedne strane. Tako da taj impuls će sigurno nekako toplo se nadam ići u tom smjeru, znači i da šira akademska zajednica prepozna vrijednost ne Rudolfa Steinera kao nekog autoriteta i gurua, već osobe koje svojim opusom i konkretnim djelovanjem pokazala jednu mogućnost koja je pred svima nama. Sad, na koji način ćemo mi to individualno ostvarivati u svom životu, to je stvarno ovoga za svakoga da sam za sebe vidi. Jel? I to je zapravo ljepota, da tako kažem, duhovne znanosti, antropozofije, što ona prije svega računa na tu našu individualnu, unutarnju osobnost, jedinstvenu, unikatnu neponovljivost iz koje možemo mi progovarati i djelovati u svijetu. Znači, ne postoji klišej, ne postoji recepti, ne postoje utabane staze koje se mogu nekako nesvjesno prolaziti, već se stalno na neki način poziva na budnost, na proaktivnost, da se stvari ne prihvaćaju pasivno, nego upravo kroz to osnaženo mišljenje, osnaženo osjećanje, pa i na kraju krajeva i htjenje. Tako da u tom kontekstu, evo, sada kada govorimo s jedne strane o Rudolfu Steineru, ono po čemu je on najviše poznat, barem u vanjskom svijetu, jest prije svega valdorfska pedagogija i ove godine se baš obilježava 100. obljetnica od nastanka prve valdorfske škole. Kao što znate, znači, sad ih je u svijetu valdorfskih škola preko 1100, u više od 80 zemalja, valdorfskih vrtića je preko 1700 i je tendencija da i dalje se rastu i razvijaju valdorfske škole s jedne strane. Jel? Tako da upravo tu na jednom tom primjeru valdorfske pedagogije možemo vidjeti kako to naše osnaženo mišljenje, ukoliko ga stvarno porodimo u sebi, može biti djelotvorno i koliko ono može biti na dobrobit svih nas. I da to ne ostane samo nekakva puka teorija, puka antropozofija kao takva, samo neka spoznana disciplina gdje se mi
bavimo nekakvim suhoparnim, visokoparnim temama, već da je to nešto što nas stvarno povezuje sa najpraktičnijim životom. Tako da, evo, kada sam nekako razmišljao o tome što bih rekao vezano za svoju temu, koja je pitanje, znači, valdorske pedagogije, što je valdorska pedagogija, zbog čega ona danas i dalje opstaje nakon 100 godina i dalje se širi i postoji veliki interes s jedne strane za valdorsku pedagogiju. Nekako mislio sam da bi možda bilo dobro progovoriti nešto baš o tim predavanjima koje je Rudolf Steiner održao prije samoga početka prve valdorske škole u Stuttgartu, znači u 9. mjesecu 1919. godine. Znači, govorimo o kontekstu kada je završio Prvi svjetski rat, kada je Njemačka u jednom rasulu, mogli bismo reći, kada padaju monarhije, traži se neki novi društveno uređenje koje će biti bliže čovjeku, koje će biti, jeli, nešto da se da jedan novi polet, zamah za razvoj društva u Europi pa i šire. I Rudolf Steiner tu ima konkretne, naravno, ovoga, poglede, daje jednu sliku tog socijalnog članstva, odnosno uređenja društva koje bi bilo bliže čovjeku. Znači, kada govorimo i o valdorskoj pedagogiji i o drugim praktičnim inicijativama iz antropozofije, osnovno i temeljno jest razumijevanje što je čovjek, što znači, slika čovjeka. I tu se vraćam opet na staru Grčku, ono što još je zapisano na pročelju Apolonovog hrama, o čovječe spoznaj samoga sebe. Znači, upravo kroz taj proces poniranja u samoga sebe i rada na sebi, zapravo imamo mogućnost tog sazrijevanja unutarnjeg i rasta, što zapravo onda se prenosi u vanjski svijet. I upravo u tim predavanjima koje je Rudolf Steiner održao, znači od 21. kolovoza do 5. rujna 1919. zapravo govori tim prvim učiteljima valdorske škole, pokušava na jedan živi način predstaviti što je to bitno u razumijevanju odrastajućeg djeteta, od predškolske dobi pa nadalje, što trebaju učitelji znati kako bi mogli na jedan kreativan način oblikovati nastavu. Jer imamo danas upravo nam aktualna tema pitanje reforme školstva, s jedne strane, jel, to je tema koja je broj jedan, mogli bismo reći, i tu nam se nekako sugerira da je ono što je jako bitno digitalizacija učionice. S jedne strane, znači, trebaju ti tableti i sve ostalo, internet i ne znam što, i tako dalje. I da će to zapravo pridonijeti kvaliteti nastave i tako dalje. Što s jedne strane, do neke mjere čak se može reći da, dobro, živimo u takvom vremenu, sve to digitalna dostignuća su nam bitna, ali s druge strane, ono kada pogledamo što je Rudolf Steiner govorio prvim učiteljima, jest, barem što je vezano za obrazovanje u osnovnoj školi, jel, djece, jest artistički pristup. Ne da znači artistički pristup u odgoju i obrazovanju. Znači da je nastava zapravo jedan umjetnički čin. Da nastava nije samo puko prenošenje informacija, gdje će učenici dobiti masu informacija koje će nositi sa sobom, koje su neproživljene, koje su apstraktne i tako dalje, nego da učitelj treba zapravo na neki način osluškivati gdje su djeca, što ona trebaju, u kakvom su sada razvojnom fazi, koje su njihova pitanja, potrebe i tako dalje, i da će zapravo kurikulum proizaći iz same djece, a ne iz nekakvih apstraktnih načela koje ćemo mi onda prenositi od nekakvim hijerarhijskim putem, od nekakvih zakonodavaca i ne znam dalje, pa prema dolje. I to je zapravo pitanje te odgoja ka slobodi. Evo, kad sam malo se razmišljao, s jedne strane ono što danas imamo na hrvatskom jeziku, odgoj ka slobodi, pedagogija Rudolfa Steinera, znači pitanje slobode. Kako odgojiti i obrazovati slobodnog čovjeka koji će misliti svojom glavom, s jedne strane. S druge strane, evo, isto je jako lijepa knjiga, Zdravo djetinjstvo, praktični vodič za odgoj djece u prvih 7 godina, znači po valdorskoj pedagogiji, pitanje zdravlja. Vidimo koliko u današnjem vremenu sve više
nekako kao ljudi oboljevamo na fizičkoj razini, pa tako i na drugim razinama. Depresija kao jedna bolest koja se među tineđerima je u porastu, pomisli na samobojstvo i tako dalje. Pitamo se onda kako mi to društvo živimo i kako to društvo oblikujemo koje naši mladi žele se ovoga si oduze život. I da mi to pasivno prihvaćamo i kažemo to je tako, idemo dalje, jednostavno, jel, opet pasivnost. Znači, Rudolf Steiner u tom smislu upravo reformator, društveni reformator, želi reformirati pedagogiju, ali na način da to ne bude nešto površno i onako paušalno, nego stvarno da ta pedagogija i principi koji proizlaze iz te pedagogije se temelje na stvarnom razumijevanju čovjeka. I u tom smislu, također učiteljima u tim predavanjima ne daje recepte, pa čak i pojmove koje oblikuje kao što su duša i duh i tako dalje, ne daje na način da on definira duša vam je to, to, to i to, duh vam je to, to i to, jeste razumjeli, jesmo, ajmo dalje. Nego on tako oblikuje pojmove da ostavlja mogućnost da se ti pojmovi i dalje oblikuju. Znači, kada govorimo o duši, znači, tu postoji jedna slojevitost unutar tog pojma, znači, kada govorimo sad tim antropozofskim rječnikom, duša osjećaja, duša razuma, duša svijesti, znači duša nešto slojevito u sebi i ta duša se može razvijati. U tom kontekstu znači ne postoji jasna definicija, nego postoje karakterizacija. I upravo učitelj, ideal Waldorfskog učitelja je ne da daje gotove definicije djetetu, nego da pokuša kroz svoju nastavu nešto karakterizirati, da djeca sama mogu doći do nekakvih zaključaka, da sama nešto mogu vidjeti, a da smo mi tu zapravo pomoć u tome. Tako da mi je u tom kontekstu isto neko kad sam razmislio o tom, znači nije stvar recepata, baš ovako dobro došao jedan vic u kojem, recimo tako gospodična dolazi u apoteku i sad ona traži neki antibiotik, jel? Može biti aspirin, i sad prodavačica kaže, pa dobro, imate li vi za to recept? Ona kaže, pa kako je to glupo pitanje, da imam recept, pa samo bi ga napravila doma. S jedne strane, jel? Tako da to recept, ono, mi smo naučeni, ono, tražim recept, copy-paste, jel? I to je ta pasivnost. S jedne strane, lakše nam je samo konzumirati nešto, aha, to je već prorađeno, i tako dalje, ja ću samo to preuzeti, šaltam dalje, idemo dalje, ne? Ali se kroz to zapravo, ono što je problem, što se vidi isto već ljudi koji se bave posebno s tim područjem, da mišljenje postaje sve površnije. Da se ne mogu ljudi koncentrirati upravo na jedan sadržaj, nego jednostavno se preleti preko nečega. I ono što Rudolf Steiner kaže, ako ste čitali moja djela, a da se niste zaustavili na nekoj rečenici, da se niste udubili u tu rečenicu dok ju stvarno niste prožvakali, onda zapravo i niste pročitali moje djelo. I to je za današnje pitanje te brzine i preopterećenosti, jer smo bombardirani sa stotinu mailova, SMS-ova, Instagrama, Facebookova i tako dalje, da stvarno više ne možemo ne čuti drugu misl nego sebe. I sad je to zapravo pitanje izazov za današnje vrijeme, kako danas organizirati nastavu, gdje imamo sve više djece koje je hiperaktivno, koje se ne može koncentrirati, odgojni pitanja, znači djeca koje više nemaju nekakav respekt prema odrasle osobi, ne bi sad generalizirao, ali je tendencija ta. Jednostavno, prije nekako učitelj bila, aha, osoba, to kada on nešto kaže, to ima neku, on je bio jedan prirodni autoritet. Danas se to isto gubi, jel, prema odraslima, pa šta sad? Jel? I pitanje je zašto je to tako, zašto djeca nemaju tu jednu respekt prema odrasloj osobi. I s jedne strane, kad sam razmišljao o tome, nekako mi je dolazio odgovor, koje je također opet povezano sa tim uvodnim Steinerovim predavanjem za učitelje iz 1919. godine, u kojem gotovo u prvoj rečenici kaže da je waldorfska pedagogija prije svega moralno-duhovni zadatak. Ja ću vam čak i pročitati tu rečenicu. Znači, na samom uvodu, kada se obraća učiteljima, on započinje na sljedeći način. Znači, dragi moji prijatelji, našu ćemo zadaću ispuniti samo ukoliko je ne promatramo kao zadaću koja je tek puko intelektualno osjećajne prirode, već ako je promatramo kao zadaću koja je u najvišem smislu moralno-duhovna zadaća. Znači, idealno waldorfski učitelj koji stupa u školu, on dolazi sa jednim držanjem, sa jednim
idealom, da to što radi, radi iz najdubljeg srži svojega bića, zato što vidi vrijednost svega toga što radi, koja ima znači jednu visoko moralnu duhovnu kategoriju u sebi. Znači, ne dolazim na posao da bi ja sad to nešto radio za plaću i otišao i tak dalje, nego znam da sve to što radim i takako ima, da tako kažem, je vrlo odgovorno time što ja radim u školi, zapravo djelujem na djecu, na njihov razvoj i to može imati kako dobre strane, tako i loše. I zanimljivo u tim predavanjima, Rudolf Steiner kaže, ako ćemo u našoj nastavi jako apelirati kod djece na pamćenje, da se onda događa to da kod djece zapravo potičemo pojačani rast. Doslovno, da to ima djelovanje da u fizičko djelo, znači ako ćemo previše apelirati samo na štrebanje, ubetanje na pamet, da će to imati konsekvencu da će djeca sve više rasti fizički s jedne strane, s druge. Ako u nastavi je previše naglasak na mašti, na fantaziji i tako dalje, da će to djelovati na djecu do u fizičko tijelo, da će imati manji rast. I da bi valdorski učitelj zapravo, zato i dao, da valdorski učitelj između ostalog prati djecu od prvog do osmog razreda, da zapravo gleda i njihov rast, kako se oni razvijaju i da iz toga može iščitati kako je njegova nastava. Recimo, zanimljivo uopće da takva jedna ideja, znači da mi sa svojom nastavom utječemo i na fizički rast djeteta, što je najniža razina. Da ne govorimo sad o ovim drugim razinama koje se postavlja kao pitanje i izazov. Tako da, znači Rudolf Steiner također daje potpuno povjerenje učiteljima na temelju razumijevanja čovjeka, znači da ako ukoliko stvarno se pokušamo udubiti kako se čovjek razvija kao fizičko biće, kroz te sedmoljeće od rođenja do sedme godine, kada se mijenjaju mliječni zubi, od sedme do 14. kada se dolazi do spolne zrelosti, od 14. do 21. kada dijete već postaje odgovorno za samo sebe, jel, sa punoljetnošću. Znači da postoje te neke zakonitosti, ritmovi od 7 godina, koji su bitni i u odgoju i obrazovanju. To su zakonitosti koje su objektivne za svakog čovjeka, bio on koje vjere, bio on koje rase i tako dalje. I zapravo kroz getanističko promatranje čovjeka mi možemo doći do tih zakonitosti, znači možemo to iščitati. I kada razumijemo zapravo dijete i njegove potrebe, onda imamo i nekakve pretpostavke da možemo na primjeren način pravovremeno dati djetetu ono što treba, a ne zapravo da mu dajemo nešto što mi mislimo da on treba. Jer u tom kontekstu, ako mi prerano počnemo kod djece raditi, ako je naglasak toj intelektualnosti, recimo posebno u predškolskom dobu, to je nešto krivo. Dijete u predškolskoj dobi treba razvijati maštu, a ta mašta ako bude razvijena, ako bude poticana kroz bajke, kroz priče itd., kasnije će se metamorfozirati u živo osnaženo mišljenje. A ako ja u predškolskoj dobi dajem neke mrtve, apstraktne pojmove djeci, to zapravo iscrpljuje dijete. I to je već evo jedan primjer gdje možemo konkretno vidjeti kako ti spoznaje i uvidi koje proizlaze, znači, iz duhovno-znanstvenog promatranja, odnosno mogli bismo reći cjelovitog promatranja čovjeka, može na jedan konstruktivan način biti primijenjeno u odgoju i obrazovanju. Jer s druge strane, možemo također govoriti o preranoj specijalizaciji. Ako se želi dijete prerano usmjeravati samo u jedno područje, kako bi ono s time zadobilo nekakve sposobnosti i vrijednosti koje ćemo kasnije koristiti, zapravo opet činimo djetetu nešto što nije dobro, jer se razvija na jedan jednostran način. Znači, idealno bi bilo da dijete istovremeno razvija i sposobnost mišljenja, i sposobnost osjećanja, i sposobnost tijenja. Znači, i glava, i srce, i ruke moraju biti aktivirane. Ako radimo samo na jednome, razvijamo jednostranost kod djeteta ili prije kasnije će se to pokazati kao jedna teškoća. Naravno, ona će se može uvijek, da tako kažem, prevenirati i može se rješavati, ali puno je teže i, da tako kažem, bespotrebno. Ako možemo u pravo vrijeme reagirati i dati djetetu ono što treba, da to ne činimo i da onda se javljaju nekakve konsekvence koje su nepotrebne. Tako da, pitanje tog osnovnog moralno-duhovnog zadatka jest ono što se postavlja pred svakog
pedagoga, učitelja, pa i roditelja na kraju krajeva. Jer tu postoji isto jedan kao moto za valdorske učitelje, da učitelj ili odgajatelj treba djelovati tako da živi istinu, dobrotu i ljepotu. Jer ono što on jest prelazi na dijete, a ne ono što on govori. Znači, učitelj mora djelovati tako da živi istinu, ljepotu i dobro. Jer ono što on jest prelazi na dijete, a ne što ono što on govori. Jer to je ta zapravo diskrepanca koja dolazi ukoliko mi govorimo jedno, a u privatnom životu živimo sasvim nešto drugo. I djeca to osjećaju, djeca su vrlo senzibilna, ona nas, kad uđemo u razred ili bilo gdje, skeniraju od glave do pete. Ako imam različiti sat ili neku šlapu koju nisam do tada imao, sve vide. I jednostavno, djeca vide koliko mi stvarno istinski smo iskreni u tome što ranimo ili mi samo eto, to odrađujemo, da tako kažem. I to je pitanje današnje reforme školstva. Kako stvarno da učitelji rade iz sebe nešto, iz vlastite inicijative, ne zato što im je ministarstvo reklo da tako treba raditi, nego zato što oni osjećaju i spoznaju i stoji iza toga svojim životom da to djeca trebaju. Naravno, uz stručnu, da tako kažem, odgojno-obrazovne seminare, gdje naravno moramo imati osnovna znanja o tome kako se dijete razvija i što mi kao odgajatelji i učitelji trebamo da bismo mogli, na primjer, način komunicirati i raditi sa djecom. Ali bez obzira na to, ostaje ovo pitanje osnovno, znači kako iz svoje unutarnje jezgre mi djelujemo u svijetu. Tako da to zapravo zahtjeva od nas svih kao odraslih, jer s jedne strane u tom prvom sedmoljeću odrasla osoba je za dijete uzor. Ali dijete u prvih 7 godina, kako Rudolf Steiner i opisuje u tim predavanjima, uče oponašajući. Mi danas u znanosti govorimo o zrcalnim neuronima. Ono što se događa trenutno u meni se zrcali u vama, pomoću tih zrcalnih neurona. Što drugim riječima znači, s kakvom ja aurom ulazim u vrtić ili u razred, to se prenosi na djecu. Znači ja moram raditi na sebi, moram, da tako kažem, biti dostojan toga da mogu pred djecu stati kao uzor. I da djeca stvarno imaju šta oponašati u meni. Jer u suprotnom se dešava, ukoliko to nemamo u sebi, da djeca pokazuju nepoštovanje, ignoriraju, ne sudjeluju, jer ono jednostavno vide da zapravo i nemaju šta naučiti od odrasle osobe, ukoliko ona ne radi na sebi i ukoliko ona nije svjesna svojega zadatka. U drugoj fazi, znači od 7. do 14. godine, Rudolf Steiner govori da je za djecu, s obzirom njihovu tu duševnu konstituciju i tako dalje, bitno da učitelj je zapravo jedna vrsta ljubljenog autoriteta. Znači ono što učitelj kaže, to ima jednu vrijednost i to je jednostavno doživljavaju ne više odraslu osobu kao neku uzor koji je oponašaju, već kao jedan autoritet. On je to rekao, on zna što je rekao, on jednostavno, što znači da se mi kao učitelji opet trebamo pripremati, da doma moramo prorađivati stvari, da znamo što želimo učiniti. I sva ta priprema ulazi u nastavu. Jel? I ako to postoji, djeca to osjećaju i onda pozitivno reagiraju. A u toj trećoj fazi, znači kada govorimo od 14. do 21. godine, tu je više učitelj zapravo pomagač djetetu. Ono je već sazrelo do te mjere da već može početi samostalno prosuđivati, razvija se već intenzivnije mišljenje i tu je učitelj kao neka vrsta podrške, znači nije više autoritet u smislu da se, da ne kažem još ono, bespogovorno sluša, ali ne na ovaj negativan način, nego na pravi način, već da mi djeci nekako ih usmjeravamo da se mogu snaći u svijetu i da oni mogu raditi ono za što su oni pozvani da rade. Znači, da odgoj i obrazovanje nije mjesto gdje mi na neki način prepariramo djecu za tržište rada. Nego da omogućimo da djeci da ono što donose iz duhovnog svijeta, sa svojim duševnim, duhovnim bićem, da to razviju u sebi i da s time idu u svijet. I onda tek zapravo postaje autentična. Inače, imamo ljude koji će nešto raditi, ali to rade površno, ofrlje, nema više ideala, nema više one unutarnje vatre i onda postaje sve se pomalo srozava. Jel? I to je pitanje današnjeg trenutka za sve nas na neki način.
Tako da, evo, naravno, ovo je samo možda mali pogled na to što su zapravo osnove iz kojih polazišta valdorfske pedagogije, o kojima postoji puno literature i trebali bi, ne znam koliko seminara, da bismo dotaknuli tu temu, ali evo, mislim da je ovo nešto što je bitno istaknuti kao možda nekakav orijentir kada govorimo o valdorfskoj pedagogiji, što je bitno i zbog čega je i dan danas valdorfska pedagogija i djelo Rudolfa Steinera još uvijek aktualno i bit će aktualno i u budućnosti. Evo, hvala. Ja dolazim isto iz svijeta filozofije kao i Seat, ali isto tako dolazim iz svijeta kršćanstva. A Rudolf Steiner je bio duboko i u jednom i u drugom. Naslov mojeg predavanja je Steinerovo razumijevanje Isusovog umnažanja kruhova u Markovom i Matovi evanđelju, što vas molim da stavite. Počinjem sa jednim citatom doktora Cipre. Čovjeka koji je zapravo mene, moj profesor, Seadov profesor, da nisam niti znao, uveo u svijet Rudolfa Steinera. I to prije nego da sam došao na fakultet. Enciklopedija moderna koja je izdavao Supek, ako se sjećate, je objavila njegov tekst o genezi čovjekove povijesti 71. godine. Kad sam ja to pročitao, ja sam bio stres. Kaže, nijedno biće nema tu postojanost da bi se pouzdano moglo sačuvati od nadprirodne i nadljudske, nadbožanske, nadduhovne, nadzbiljske, nadmoguće, apsolutno slobodne lukavosti Satana. Bog sam mora postati individuum, postati smrtnim bićem, da bi čovjek ukulio vjeru i nadu u mogućnost njegova vlastita individualna otkupljenja. Bog sam mora pretrpjeti smrt i sramotu. I pretrpivši je, ujedno je snagom živoga duha prevladati. To je misterij Golgote. Središnji događaj čovjekova, ja bih još dozvao kozmičke, tipa kaže božanske povijesti. Da je Bog sam postao čovjekom, da je umro na križu, da je treći dan uskrsnuo od mrtvih. Ovo ne treba vjerovati, jer je apsurdno. To se može i znati, budući da je savršeno pojmljeno. Naravno, ako je i sam pojam savršen. Naglasak treba staviti u antropozofiji i Cipre i Steinera na ovo. Dakle, ovdje nije više u pitanju prihvaćanje kroz vjeru. Iako danas, kad smo dole imali ovu prekrasnu vježbu, je bilo spomenuto povjerenje u mišljenje. Jel? Tako da ta znanost i mišljenje, odnosno vjera i mišljenje, idu skupa. Prvotna definicija znanja je vjerovanje Platonu, jel, da je nešto istinito. Tako da su, iako ovdje kaže znati, vjera je itekako prisutna u pozadini svega. E sad ovako, ja sam već tamo 75. došao u kontakt sa mnogim sljedbenici antropozofije, bili smo jako dobri prijatelji, kako sam došao do nekih tekstova, Rudolf Steiner o Matovom evanđelju, predavanje o Bernu, u rujnu 10. godine, 1910. Rudolf Steiner o Matovom evanđelju, predavanje također 1912. godine. I mene je zaista interesiralo što to Steiner misli o Isusu Hristu. Što on zapravo, kako on doživljava evanđelje. I odabrao sam jedan kraći tekst iz Markovog evanđelja, 8. poglavlje, u kojem se
nalazi razgovor Isusa sa učenicima na čamcu, na brodu, nakon dvaju umnažanja kruhova. Isus se najprije umnožio kruh, nahranio 5000 ljudi, a nakon toga je nahranio 4000 ljudi. Kad je hranio 5000 ljudi, vi znate koliko je kruhova imao. Imao je 5 kruhova i kad su se svi najeli, ostalo je 12 punih košara. A kad je hranio 4000 ljudi, onda je imao 7 kruhova. Više nego prije. A ostalo je 7 punih košara. Ja ću vam tekst pročitati. Šta je ne bi rekao? Ne čitati. Stani pola sata i više. Kaže u komentaru Ivanovog evanđelja, svaka ova riječ je gram zlata. To je zlato. Nemojte olako prelaziti preko toga. I ono što mene zadivljuje kod Steinera je to da on ne da neka tamo evanđelja koja su sporna. On uzima ova 4. Svima nama poznat. I to je sa nekim dodacima ili sa nekim, ne znam, tu je nešto krivo pa treba drugačije prevesti, nego baš onako kako je tekst prenesen do današnjeg dana i što se danas smatra autentično. Pa pokušamo to zajedno pročitati. Pa zaboraviše ponijeti kruha. Imali su samo jedan kruh sa sobom na lađi. Na to ih Isus opomenuo. Pazite, čuvajte se kvasca farizejskog i kvasca Herodova. Oni zamišljeni među sobom govorom. Kruha nemamo. Zamijetio to Isus pa im reče. Zašto ste zamišljeni što kruha nemate? Zar još ne shvaćate i ne razumijete? Zar vam je srce otvrnuto, kamenito? Oči imate, a ne vidite. Uši imate, a ne čujete. Zar se ne sjećate? Kad sam ono razlomio 5 kruhova na 5000, koliko punih košara ulomaka odnijeste? Kažu mu, 12. A kada razlomih 7 na 4000, koliko punih košara ulomaka odnijeste? Odgovore, 7. On će njima. I još ništa ne razumije. Pitanje je, a šta bi tu trebali razumjeti? Obična matematika nije. Tako zna zbrajati, oduzimati. Tu se radi o jednoj matematici koju je jako lijepo prikazao Rafael, inače jako drag. Steineru smatra ga čovjekom koji nosi Ilijin duh u sebi, kojeg bi trebalo slijediti. Michelangelo bi možda trebalo samo pohvaliti i priznati mu veličinu, ali Rafael je napravio nešto što jedan autor, Grimm, jedan od braća Grimm, pokušao kroz životopis izraziti, ali to je nemoguće izraziti. Tamo imamo prikaz dviju matematika na onoj čuvenoj atenskoj školi. Jedna u kojoj se svi slažemo, da su 2 i 2, 4, da je broj puteva u trokutu 180, a u drugoj, ne da se ne slažemo, o njoj ne znamo ništa, a trebali bi znati. Inače je mogao Isus postaviti još 2 pitanja, ali mislim da nije htio dalje, jer vidi da možda nema razumijevanja. Koliko je bilo riba? 2. Broj ljudi po skupinama koje su bili tamo posloženi, pa po 50 i po 5. Odnosno po 10 i po 100. 50 i 100. Inače, to je broj 5 u pozadini, to je broj 10 u pozadini. Inače, gdje se bavite enagramom. Ovdje su spomenuti svi brojevi, osim 3, 6 i 9. Jako interesantno.
možemo ovaj dalje. Neću ulaziti u antropozofiju puno, inače to je njegovo pravo. Steiner čita evanđelje iz ezoterije. On misli da je ovdje zapravo govor o nečemu o čemu ezoterija govori, o čemu on kao antropozof govori, o čemu je teozofija govorila, da po 4000 treba shvatiti ljude koji su živjeli u četvrtom razdoblju, a pod 5000 treba shvatiti ljude koji će doći, to smo mi danas. Možete dalje. A što je sa 7 kruhova? E sad on kaže, to je 7 dnevnih sazređa zodijaka. Snage tih sazređa preko dana djeluje na nas. Ali nije odgovorio, to ne znači da on to ne zna, nije zapisano, kako tumači da je ostalo 7 punih košara nakon to su se svi najeli. Tu je ostavljen upitnik. Kako je protumačio 5000? Kaže da su to ljudi 5. epohe, to smo mi. A kako je protumačio 5 kruhova? To je 5 noćih sazređa. Jako interesantno da se taj zodijak dijeli na 5 i 7. A koliko je ostalo 12 punih košara? To nije pitao, to nije protumačio što znači. Ali interesantno je, inače jako puno studiram Bibliju i poznata su mi ne samo nova egzegeza, nego i starija, novi. Tako da sam uzao Aurelija Augustina. On ima slično nešto, ali malo drugačije. Kaže 5000, to su ljudi staroga savjeta. Samo Židovi. To je 5 kruhova. To je ono što Tora daje. Temeljna knjiga židovstva. Zakon. Tora. 5 knjiga Mojzijeva. Nije Augustin rekao ovo što piše ovdje, ali ja bih mogao domisliti. Ostatak od 12 košara. Svakome od apostola ostala je puna njegova košara. Onoliko koliko ima na početku, toliko... Znači, tu će stalno kruha biti, kao kod Ilije u Starom Zavetu. Stalno ima kruha. Ja bi prezentirala ukratko ovu prezentaciju koju znamo vrtiti na osnovnim predavanjima, uopće da vidite, ja mislim da većini vama možda nije jasan pojam što je to biodinamička poljoprivreda, a kamoli sada idemo na nekakve kozmičke ritmove, možda bi bilo previše, pa evo sad bi ja odradila ukratko, čisto da vam objasnim o čemu se ovdje radi. Mi smo nazvali biodinamičku poljoprivredu inovativnom poljoprivrednom proizvodnjom s dodanom vrijednošću. E sad, kreće priča od toga da nakon Prvog svjetskog rata, kad je izginulo najviše ljudi od svih ratova, zato jer su se koristili bojni otrovi, završava rat, ljudi odlaze sve više živjeti u gradove i sve manje rukuje na polju koje proizvode hranu. Potreba za velikom količinom hrane je sve veća i tu se nameće pitanje na koji način ćemo sada proizvoditi hranu kad je toliko ljudi izginulo, a ostali dio, pogotovo mlađih, odlazi, kreće industrializacija i odlazi migracija u gradove. Tada se kemijska industrija okreće poljoprivredi, kreće proizvodnja mineralnih gnojiva, kreće proizvodnja pesticida, herbicida, svih onih cideva koje danas koristimo u poljoprivrednoj proizvodnji i vrlo ubrzo se javlja problem. Tada najveći vlastelini, agronomi, znanstvenici, proizvođači, poljoprivredni nakon niz godina dolaze
ne znam po koji puta moleći Štajnera da im da znanje o poljoprivredi. To je bilo 6 mjeseci prije njegove smrti. Rekli su mu dao si znanje o novoj pedagogiji, kako odgajati djecu za novo doba. Dao si znanje o medicini, antropozofskoj medicini, organskoj arhitekturi. Vidite, mi imamo ovdje elemente organske arhitekture, malo je drugačije koncept zgrade. Dao si toliko širok opus znanja, kao što je znao, rekao, u 7 metara knjiga, dao si znanje u svemu, ali nisi ništa rekao o poljoprivredi. Imamo probleme, počeli smo proizvoditi takozvanu novu, poljoprivreda novog doba, nova poljoprivreda, mi ju danas nazivamo konvencionalna, međutim, dolazi do degradacije sjemenja, ne možete više drugu, treću godinu saditi to sjeme, problemi životinjama koje jedu takvu hranu, ljudi imaju probleme koje jedu tu hranu, probleme sa vodom, voda više nije pitka jer ta kemija silna se ulijeva u rijeke i molili su ga u nekoliko navrata da da znanje za poljoprivredu, jer ako ćemo proizvoditi na taj način, taj novi način, to neće biti dobro. Štajner u nekoliko navrata je odbijao, ljude nije želio dati znanje za poljoprivredu, kako je on rekao, novog doba, 21. stoljeća. Vjerojatno svjestan da ljudi neće razumjeti o čemu se ovdje radi. Danas mnogi ne razumiju o čemu se ovdje radi, iako je nedavno su bili 20 dekana i profesora, imali su ovdje matični odbor u centru, ja sam održala predavanje o biodinamičkoj poljoprivredi, dakle to su profesori agronomskog fakulteta, poljoprivrednog, šumarstva, te grane, i rekla sam im, pokazala sam sliku na koji način oni uče studente da se proizvodi hrana, znate, s maskama, kemijskim sredstvima, i oni su mi rekli, ali na koji drugi način da ih učimo? Ne, ja mislim, ja velim, jeste vi normalni, pa ko vam je dao pravo da uništite tlo i pitku vodu? Ja? I tu se razvila jedna lijepa kasnije polemika i rekli su na kraju, hvala Bogu da postojite i da dajete ovo znanje. Profesor Kisić, koji je začetnik ekološke katedre na Agronomskom fakultetu, zna na koje probleme nailazio, nailazi vjerojatno još i sada, međutim, ipak se otvara prostor za ovakvu vrstu poljoprivredne proizvodnje. Što je biodinamika? Ona je u stvari, meni najbolja definicija ova, da je to sustav organske, dakle ekološke, organske poljoprivrede koji prepoznaje biološke i kemijske vrijednosti tla i odnosi se prema farmi kao živom sistemu koji stvara zdravo živo tlo. Najveći problem u poljoprivredi na razini svijeta, Europe, Hrvatske je zdravo živo tlo. Vi imate 18 ciljeva Ujedinjenih nacija, od tih 18 polovice se odnosi na zdravo živo tlo na globalnoj razini. Na razini Europske komisije, ja sam sudjelovala u zadnjih 6 mjeseci u 3 rasprave u Europskom parlamentu gdje smo prezentirali svoj rad, opet je problem zdravo živo tlo. I na razini politika Europe je zaključeno da će se ulagati sredstva, vi znate da ukupni fond Europske unije, polovica tih novaca ide za poljoprivredu i ruralni razvoj, i rečeno je da će se ulagati sve više i više i više sredstava za one poljoprivredne prakse koje iza sebe ostavljaju zdravo živo tlo. A nakon 30. samo isključivo će se financirati takve poljoprivredne prakse. E, mi smo takva poljoprivredna praksa. Biodinamička poljoprivreda ima korijene u vedskoj poljoprivredi. To je najstariji oblik poljoprivredne proizvodnje koji postoji. Konvencionalna poljoprivreda vam je stara 100 godina, ekološka 50. Dakle, ljudi su stoljećima živjeli i prije nego je došla takozvana nova poljoprivreda, međutim, ta nova konvencionalna poljoprivreda, eto, u novom razdoblju, više od 50% sredstava koji se koriste konvencionalno poljoprivredi bit će zabranjeno. Vidjeli ste prije mjesec dana, izglasali su u Rusiji parlament na prijedlog Putina da svi oni koji u Rusiji će saditi, sijat GMO sjeme, bit će sankcionirani prema zakonu jednako kao da su teroristi. To je izglasano kod Putina. Tako je. Što je, ako želite biti biodinamičar, onda ide vaše imanje kompletno na takvu vrstu proizvodnje, tu postoji sustav kontrole, sustav certificiranja, prije toga bi morali biti ekološki proizvođač, i ono što je najvažnije u cijeloj ovoj priči, a to je sjetveni priručnik i koje nije sveto pismo, da se razumijemo. Vi s godinama, ako se bavite biodinamikom, vaš sjetveni priručnik je u stvari vaša intuicija, i on
On govori o ritmovima mjeseca, koje ću ja u radu spomenuti, i radili smo različite istraživanja. Eto, na primjer, da vam spomenem, u biodinamici se prepoznaju, isto kao u vegetskoj poljoprivredi, 4 vrste biljaka. Imate biljke korenja, cvijeta, lista i ploda. I sad su sadili, sijali rotpicu, ta različita 4 termina. Ovdje vam je navedeno u svjetlovnom kalendaru za svaki dan što se radi. I piše, ova 2 dana se radi korijen, pa se radi list, pa se radi plod, pa se radi cvijet. Na taj način se prate ritmovi mjesečevih mjena, koja je istraživala Marija Tun davnih godina, istražujući zvijezdane konstelacije i utjecaj zvijezdanih konstelacija i planeta na poljoprivredu, na rast biljaka, na pčele, na široko je to opus, je došla do zaključaka i napravila svjetveni priručnik koji se već od 1961. godine sa svaku godinu radi novi i ne znam na koliko svjetskih jezika se prevodi taj svjetveni priručnik. Naši učenici su radili isti ovaj eksperiment, posijali su rotkvicu, ovo je posijano u vrijeme lista. Vidite, strašno puno lišća je gore bilo, ali je i plod bio u obliku lista. I onda su u različite ona 4 dana sijali rotkvicu i to došli su, vidite, do kakvih rezultata. To je ritam mjeseca. Imate ritam dana koji se prati u biodinamičkoj poljoprivredi. Naravno imate ritam godine. Ne ulazim u nekakve veće ritmove. Neću u ovom radu govoriti o njima. Mi imamo dosta ljudi koji rade na taj način, poštujući sve te ritmove, prirodne ritmove, da bi proizveli hranu. I kod pripreme hrane, kad radite zimnicu, jako je važno kad radite zimnicu, jer vam je postojanja kvalitetnija. Pa smo došli do toga, evo, ovo je naš zaštitno lice kulinarstva, Centar Rudolfa Steinera, to je šef Robert Slogar. On je eto, 6 godina je kuhao za papu u Vatikanu, pa eto, sad je se vratio u Zagreb radi obiteljskih osobnih stvari. I on je čuo da mi postojimo ovdje, došao u centar i on sad radi radionice na koji način pripremati hranu koja je proizvedena na biodinamički način. Vi uložite energiju i trud i znanje u takve namirnice, onda neko dođe i uništi s krivom termičkom obradom ili općenito kulinarskom obradom sve ono što sadržavaju ovakve namirnice. Isto ono što na predavanjima govorimo, da je biodinamička poljoprivreda poljoprivreda budućnosti. Ono staro što se sad vraća natrag, i Steiner sam je rekao da je biodinamika poljoprivreda za čovjeka 21. stoljeća, jer ga u 20. stoljeću ljudi neće razumjeti takvu vrstu proizvodnje, jer moraju prvo sve uništiti tlo i pitke vode da bi se onda vratili i tražili rješenja, a rješenje je u ovome. Mislim da je Mario rekao da jako puno doktorskih disertacija je napravljeno na temu biodinamike u svijetu. Mi sad imamo i naše studente koji su počeli diplomirati na biodinamičkoj poljoprivredi. Zagreb, Križevci zovu studenti, rade radove završne o biodinamičkoj poljoprivrednoj proizvodnji. Znači, kreće se. Kreće se, nije to nekakva mrtva točka, nešto što ne funkcionira. Ovdje Darko Znaur, koga ne pozna, on je prvi magistar ekologije u Europi. Dakle, on koji je bio ovdje, prvi koji je magistrirao ekologiju, nije mogao u Hrvatskoj, nismo dozvolili, pa je otišao u Nizozemsku tih davnih dana. On je, evo, naslovnica Večernjaka 2016. niko nije opovrgnuo, kaže da smo uništili humus, da su nam tla kisela, žedna i jalova, niko nije opovrgnuo ovu činjenicu jer je to tako. I naravno da se traže rješenja na koji način možemo sve veće količine hrane proizvoditi, a da nije ovakav način. Ja? Ja. To sam pokazala i profesorima, veli da, naši studenti kad završe fakultet ne znaju da mogu, osim ako ne slušaju profesora Kisića, ne znaju da mogu proizvoditi salatu bez kemijskih sredstava. Današnja poljoprivredna proizvodnja, znate kako se podučava? Imate biljku, imate recept koliko put morate nešto prskati i onda izlazi produkt vam je to taj. Ako 63 puta prskate jabuke, imat ćete toliki prinos. I onda, naravno, prihod.
Isto tako o čemu se ne govori, a to je najveći sad problem na globalnoj razini, a to su degradacije tla, odnosno skriveni troškovi u poljoprivredi. To je ono o čemu se ne govori, a to je, to su samo prihodi i prinosi. Mi samo u novoj poljoprivredi govorimo o prihodima i prinosima, o šteti koju radimo na tlu i na i vodi i okoliš, o tome ne govorimo. Međutim, vidite da sve više se priča o tome, da je problem, da je problem stvarni. Darko Znaur je nedavno držao predavanje, tema je bila poljoprivreda i poljoprivrednik 2050. Jako dobro predavanje. Ovaj podatak su iz službenih stranica Ujedinjenih nacija. Rast od 70% svjetskih zaliha hrane do 2050. 9 milijardi ljudi. Poljoprivredna proizvodnja koristi više od 60% resursa i degradira tlo. E sad vidite, to su stvari o kojima se raspravlja i traži rješenje na globalnoj razini. Naravno da biodinamika je jedno nije jedino, ali jedno dobro rješenje. Kad su napokon, kad je Steiner održao taj poljoprivredni tečaj, da se nadovežem na onu priču o kojoj sam započela, dakle on je napokon pristao pod kraj svog života da održi, da da znanje ljudima za poljoprivrednu proizvodnju. Poljoprivredu budućnosti, na koji način mogu proizvoditi, a da ne unište tlo, tome će više profesor sad govoriti. I rekao je, dobro, dajte mi spisak ljudi koji žele sudjelovati u tom poljoprivrednom tečaju 1924. godine. Većinu ljudi je skrižao s tog popisa, njim je bilo dozvoljeno da slušaju to predavanje. To predavanje je održano, desetodnevno predavanje pod nazivom Poljoprivredni tečaj Rudolfa Steinera. Imamo i dolje knjigu koju možete kupiti, vrlo interesantno predavanje. I rekao, on je nakon toga, 6 mjeseci nakon toga je umro. Međutim, ljudi su morali se zavjetovati 2 godine na šutnju, svi oni koji su sudjelovali na tom poljoprivrednom tečaju, da provjere u praksi da li to funkcionira. Nakon 2 godine vidjeli su da funkcionira i dali su to znanje van pod nazivom biološko-dinamička, dakle biodinamička poljoprivreda. I nakon nekoliko godina javlja se problem, ti ljudi koji su proizvodili na taj način htjeli su da ljudi znaju da oni proizvode hranu na drugačiji način, ne koriste sva ona sredstva. I onda vam se javlja prvi put u svijetu, uopće ništa nije bilo do onda certificirano, prije 91. godinu prvi certifikat u proizvodnji hrane. To je Demeter znak, možete ga vidjeti u prodavaonicama. Netko tko ima Demeter znači da proizvodi na biodinamički, da proizvodi na biodinamički način. To je najstroži certifikat u proizvodnji hrane u svijetu koji postoji. Ja? Nije teško do njega doći, ali treba pratiti te principe i metode koje on propisuje. I na kraju, da je to inovativna poljoprivredna proizvodnja dodatnom vrijednošću, govore ove činjenice u prilogu. Znači, mene proizvođači često pitaju da, pa onda ćemo puno manje zaraditi, pa bit će manji prinosi ako idemo na tu proizvodnju. Međutim, iskustva pokazuju, što se tiče prinosa, kad jedanput završite taj prijelazni period na tu vrstu proizvodnje, prinos vam je gotovo jednak konvencionalnoj, prihodi su uvećani za smanjenje troškova jer nemate umjetna gnojiva, nemate kemijska sredstva, mnogo toga ne morate koristiti i kupovati jer radite sami ili dobivate pripravke, radimo u grupama. To su vrlo male količine pripravaka koje morate koristiti na, recimo, hektar zemlje. Cijena proizvodnje je opet puno niža jer ne koristite sve, ne trebate sve ove inpute. O sigurnosti tako proizvedene hrane ne trebamo ni govoriti, vjerojatno vam je jasno. I naravno ono što je meni važno, a to je ako ovako proizvodimo hranu koju trebamo sve više, moramo pritom imati i pažnju na tome da vodimo brigu o okolišu, a ne. Eto, imate tu ljude koji proizvode monokulturu godinama, non stop prskaju sa sredstvima i sad im na tu Međimurju zemlja se pretvorila u crveni pijesak, nema više prijenosti. Neće više ništa rasti jer je crveni pijesak od monokulture non stop isto sade i non stop zalijevaju s kemikalijama. I sad nema zemlja, više nema humusa, izgubio se humus. Eto i na kraju, mi smo se u 11. mjesecu kao Međimurska županija brendirali.
postali smo zemlje u kojoj je rođen Rudolf Steiner, imamo prekrasan film od 3 minute, prezentirali smo u Briselu, u Europskom parlamentu cijelu ovu našu priču i vezano upravo radi toga, evo, ušli smo sad u tijelo Europske komisije, jedini iz Hrvatske, o očuvanju tla i sad su nas jučer na večer obavijestili, najvjerojatno će biti sljedeći sastanak tog tijela Europske komisije o očuvanju tla gdje su sudjeluju ljudi iz svih zemalja ovdje u centru Steiner. Evo, malo prije sam saznala, vjerojatno nek pošaljemo sve o nama da su zainteresirani da onda se to održi ovdje. Što se tiče ritmova u biodinamici, ja ću to iznijeti u svom radu koji će biti objavljen. Pa eto, dosta vas je koji ne znaju što je to biodinamika, pa da ne ide sad u nekakvu dublju tematiku, još ćemo se sretati, pozvani ste, mi radimo jako puno predavanja po Hrvatskoj i po Bosni, ko želi, koga zanima informacije, neko stavi email adresu, mi stalno šaljemo obavijesti, newsletter, 2.7. sam u Đakovu, imam veliko predavanje, tako da možemo više o toj temi govoriti i uvijek ste tu dobro došli, radimo radionice na terenu, radimo predavanja, dakle konkretno izradu svih tih pripravaka. Biodinamičkih nije komplicirano, ako ste imali baku i djedu koji su nekad radili poljoprivredu, imali svoj vrt, vjerojatno je to dio biodinamike na način na koji su proizvodili. Jako veliki proizvođači postoje u Europi koji rade po principima biodinamike. Odite u Sloveniju, vidjet ćete tamo već 40 certificiranih biodinamičkih proizvođača, stotine hobista koji se bave s time. Ja bi sad završila jer ja druge upozoravam na vrijeme, a prekrdašno sam. Ja sam Ivica Kisić. Ja ću idući 15 minuta pošteno svoju odraditi. Zašto je nama bitno tlo? 95% hrane se proizvodi na tlu. Znači, nema veze, da li mi konvencionalno ekološki GMO, najmanje bitno što, biodinamika, 95% isla, 5% s vode, znači jezera, mora, oceani, i to je ta važnost samoga tla. Ja dolazim sa Agronomskog fakulteta Tekstari, centar Rudolf Steiner, ljudsko jedno tijelo, danas smo spominjali Da Vincija i ostale, umjetnika ili Greka, što njemu fali? Fali mu koža, zašto je bitna ta koža? Faktički, koža je sve na ljudskom tijelu. Da. E sad, ako vi malo izgubite te kože, ko moj sin si jučer odleti sa bicikla, pa završimo na Rebru na hitnoj, dobro, to oni saniraju, nije to problem. Ovo je malo boli, nije bilo loma i to je najbitnije. Ako fali malo više, ostaćete 2-3 dana u bolnici. Ako fali još više, neće valjati. Da, neće valjati. Zašto je to bitno? Zato što je tlo koža planete Zemlja. Vi svi koji ste čitali dijela Rudolfa Steinera vrlo dobro znate da on govori da je to sve cijeli jedan nadnaravni svijet koji je spojen jednostavno. Što su uloga rijeka, da su to aorte, da su to poveznice, da je tlo taj sustav koji to sve štiti. I kažem, rekao sam, imamo. E sad, imamo tu različita i crno i bijelo i crveno tlo, uvijek će dati bijeli kruh. Nema veze kakvo je, on će dati kruh. U ovom trenutku još uvijek nema zamjene za tlo. Imaju neki alternativni pravci, da li je to laboratori, da li je nešto drugo. Ima to, ali kažem, u ovom trenutku imate stek koji se može dobiti u laboratoriju, ima jedino jedan problem, košta negdje 5-6 tisuća eura. Da, ali se proizvede 5-6 tisuća eura, znači prema tome ide u tome, mi moramo tlo čuvati, tlo nam je važno. Možda zašto nam je tlo važno? Imamo tu neki, mi smo prijatelji Đurice Pardona, koji smo vrlo često tako komuniciramo, radimo jednog svećenika. Pa, na primjer, danas je nekoliko put spomenuto, Steiner je bio dosta velski, vjerski, apsolutno točno je to rečeno. Međutim, razgovaraju sa svećenicom, vidim da nekako crkva je se distancirala od Steinera. Znate, ja sad nemam baš vremena o tome, kad to sa Đuricom, ja znam pričati i polemizirati. Ne. Ali kažem, evo sad da se vratim, prvo židovsko ime Adam, je muško ime Adam i izvedenica je zdarno što misli se zemlja. Adamova žena Eva je prevod Hava, odnosno život. I tako dalje, možemo ići što je humus, život. Prema tome, to od prvih civilizacija, sve je to negdje povezano, sve to ima nekakve svoje riječi. Ja sad koristim dva pojma, tlo, zemlja. Isto je u engleskom, znači da li je soil, da li je land, u njemačkom da li je boden, da li je land, isto je to, tlo, zemlja, zemljište, malo tu ljudi lutaju, mi ćemo znanstvenici reći tlo, na ulici će se to reći da je to zemlja,
ali to je pojam koji se ne znam, 3122 puta spominje u Bibliji, vinova loza, maslina se na primjer još češće spominje u Bibliji, negdje kao ukupno oko 4000 puta se to spominje. I kakve sad veze ima, Dijana je ga malo prespomenula, odnosno više ljudi, ali zadnja je ga Dijana spomenula, ona je poljoprivredni tečaj Rudolf Steiner, ona knjiga iz 1924. gdje on govori o tlu i važnosti tla. I onda on kaže što je tlo, tlo je pravi organ, on je organ koji bi se ovako će na prilike mogli sprediti čovjekom dijafragmom, da ja tu ne duljim. Ono što hoću reći, kako Steiner smatra da je glava, da je bit u tlu, znači on je čovjeka okrenuo na opačke, znači da je središnjica tlo po njegovom načinu gledanja, u odnosu ne način na površinu tla, već na jedan drugi način. Ne. I međutim, koji je problem? Problem je ovo tu, to je taj humus, organska tvar. Jedno prirodno tlo, zavisno kojeg je porijekla, 2, 3, 4, 5, 6% organske tvari ima. Ako idemo tamo prema Iloku, idemo prema istoku, više organske tvari, ovdje manje organske tvari. Ne. Nažalost, zadnjih 50-70 godina mi smo tu organsku tvar devastirali. Ne. Mi smo pomalo to tlo doveli u jednu onu situaciju u kojoj je bilo da to više neće biti tlo, da će biti pustinja. Evo sad što kolega znao li tu rekao, da li to 60-40 godina, ali bojim se ja prije što Putin rešio u Iranu ovi sukobe koji se ovih dana dešavaju. Tako, ne znamo gdje idemo, samo ne idemo u dobrom smjeru, to hoću reći. Zašto je taj, kažem, humus bitan? Bitan je što je taj humus u stvari razdjelnica između jednog prirodnog poljoprivrednog tla, jednog mineralnog, jedne stijene. Dijana je malo pre rekla Europa. Što je problem Europe? Mi jedino područje koje nema EU direktivu, imate i za zrak, i za vode, i za otpad, za sve, sve imate EU direktive, vi nemate jedino EU direktivu za tlo unutar EU iz jednog vrlo prostog razloga što se ne možemo dogovoriti. Tla na sjeveru Europe koji imaju 5% organske tvari, to su siromašna tla organskom tvari, koji imaju 5%. Znači, sjeverna Njemačka, Danska, Švedska, Finska, Norveška, Litva, Latvija, Estonija i te države. Njima je 5% malo, siromašno tlo. Nama na jugu Europe nema veze Portugal, Francuska, Španjolska, Grčka, Hrvatska, mi koji imamo 1,5-2%, mi smo sretni, to je bogato tlo. Da, to je bogato tlo. I to je taj jedan način zašto se mi nikako na unutar EU ne možemo dogovoriti za nekakvu strategiju. Ne možemo imati iste mjere. A ako govorimo o vodi, nitrati, nitratna direktiva isto je. Da li ste vi onečistili vodu gore na sjeveru Europe ili dole na jugu Europe. Da, prema tome, to je sad taj jedan problem što ovaj, vi ne možete reći. Međutim, ono o čemu Steiner cijelo vrijeme govori i cijelo vrijeme se, da tako slobodno kažem, vrti priča, četiri su to ta bitna elementa. E tu se sad malo, na primjer, mi znanstvenici, ovi koji radimo unutar univerze, nekoliko puta danas spomenuti, ali imam baš jedno pitanje za kolegu Alića, kad je on spomenuo mogućnost objavljivanja radova, ali to je, ćemo na kraju o tome razgovarati. Ne. Četiri su elementa. Na primjer, neosporno je dušik. Steiner isto svojim dijelima kaže i mi. Opet ću reći, nema veze kojom se bavili, konvencionalnom, bilo kakvom, vrhunski agronomi u Hrvatskoj, u ovom dijelu Europe, u cijelom svijetu, rade analizu tla svake godine. Oni rade to zbog sebe. Nažalost, većina ljudi radi državama natural ne izdo poticaja, što je katastrofalno promišljanje. Da, evo, gospođa Marija me ispravlja. Znate, oni to rade zbog sebe. I onda vrše gnojidbu zbog sebe. Ja ljudima to pokušavam objasniti. Da. Nećete vi otići doktoru, da će doktor s vama razgovarati, pa on će možda pretpostaviti, ali od vas je tražiti urin, od vas je tražiti krv, od vas je tražiti da vas slika, sinoć mog matu bije o njemu pipkao, vrti ljuku lijevo desno, ali oti na rengen pa ćemo vidjeti je sva slomljeno. Da. Nažalost, kad ljudi ne rade te analize. Zašto to govorim? Govorim, vraćam se na vrhunske poljoprivredne proizvođače. Da. Oni više ne rade gnojidbu fosforom kalija. Da, nazdravlje. Oni rade samo gnojidbu dušikom. Da. Dušik u suštini služi da napumpa te mišiće i da poveća prinos. A njima je cilj da oni imaju 8-9-10 tona pšenice, a ne da imaju 3-4 tone pšenice. E sad, što je to
prinos pun vode, to je sad nešto drugo o čemu nećemo pričati. Znači, sa dušikom se slažemo, kako će ga ko koristiti, to je drugo. To je drugo. Idući element koji je dosta, kažem, je sad Dijana lijepo rekla, nećemo ulaziti puno u biodinamiku, ne znam koliko je ko doma sa biodinamikom, ugljik. I za njega se slažemo, kalci će doći. Ne. Što je, na primjer, zanimljiv je taj ugljik? Da. Ugljik je i ovo tu. Ugljik je, evo, doći će zima, ložit ćemo ugljik. Da. Ložit ćemo ugljik, jednu vrstu ugljika, ali ovo je tu ugljik. Samo jedna mala modifikacija. Jedan gore, plus minus ion, anion, i vi imate dijamante, imate vrhunske oblike ugljika. To je priroda i to je možda nama nešto što mi ne možemo pojmiti, ne možemo shvatiti. Ono što je primarna misija i što želim reći, Steiner kad govori o tlu, Steiner kad govori o poljoprivredi, on nikada ne govori o tlu kao tlu. On govori o jednoj prirodnoj cjelini. Ne možete govoriti o ugljiku, dušiku i još je ostao četvrti element koji nisam spomenuo, da, samo u tlu. Vi morate imati tu jednu kompletnu cjelinu, znači kruženje ugljika, dušika i kalcija koji su tu. Mora se znači to imati, sve zajednički gledati, jedan holistički pristup, a ne ono samo idem ja sad pognojiti pa ja očekivati prinos. Nažalost, kažem, to je, idem malo brže da završim na vrijeme. Možda toliko važno. E sad, izgubila mi se Anja, nema mi Amalke tu. Opet ću reći, bilo što radili, kako radili, vi hranjiva iznosite iz tla. Da li zrnom, da li biljkom. Korijen u većini slučaja ostaje ako je to nekakva strnina, međutim, ako je repa ili ako je nekakva rotkvica, ona koja je malo predijana imala, ide i taj dio iz tla. Prema tome, vi koliko god imali bogato tlo, ja ću uvijek to reći, možda nam je lakše materijalno, koliko god bila velika hrpa novaca, ako vi sam uzmate s te hrpe, a niš ne vraćate na hrpu, ta se hrpa smanjuje. E tako isto, koliko god bile zalihe u tlu, ako vi ne vraćate te zalihe, vama će to u jednom trenutku, vaša hrpa će nestati. Vaša hrpa će nestati. Nažalost, kažem, idemo u tom smjeru da je ta hrpa sve manja i manja. Jedan od načina na koji najlakše riješiti taj problem nedostatka je kompost. Opet kažem, biodinamika, ekološka, konvencionalna, nema veze, kompost, hranjiva, vi morate dodati. I imao sam negdje na početku na jedno ljudsko tijelo, imam ovo drugo. To je sad onaj treći, četvrti element, treći u ovom sad još trenutku, to je kalcij. Ja uvijek kažem svojim studentima, vi kad strgate nogu, vama će noga zarasti za mjesec dana. Ja kad strgam sa svojim 56-7, meni će trebati 3-4 mjeseca. E sam ovoj baki koja je imala 92-3 godine, nedavno je preminula, njoj će još više trebati. Hoću reći, opet kažem, mi kalci je taj stabilizator strukture. Da, kalci jako puno pokazuju tlo čega ima, čega nema, i on je temelj tla. U tome se svi potpuno se slažemo. Koja je možda uloga kalcija? Najbolje je ovdje možda vidljivo. Da, ovo vam je tu mrtvo tlo. Ovo tu je mrtvo tlo. Da. Možda samo da vam dočaram što znači to živo tlo. Vi u tlu, u jednom gramu, imate između 10 i 15 miliona raznih mikroorganizama. Znači, u jednom gramu 10 do 15 miliona mikroorganizama. Da, u jednom gramu. Da. Međutim, ovdje vi maltene nemate ništa. Ovdje se totalno izgubila struktura. Čim je ovakva gore pokorica na površini. Međutim, kad ovdje vidite ovakve, ajde reći ću na engleski, da ne potrebujem hrvatsku riječ, šitove od ovih kišnih glista, da, to je pouzdan znak, vrlo kvalitetno, stabilno tla, stabilne strukture, vrlo toga. Što vam želim reći? Želim vam reći da vi ne morate raditi analizu, ako malo imate empirije, ako imate malo iskustva, vi kad vidite tla, vi puno toga možete procijeniti na samome to tlu. Kako je to? Da li je to dobro rahlo za uzgoj biljaka? Da li je to loše? Da. Hoću vam reći, ovdje ova zob neće baš imati dobre uvjete za nekakav svoj porast. I
već sam u 10. minuti. Što je Steinerova priča? Steiner decidirano tvrdi, i to se potpuno slažem, ne, nismo mi sami na ovoj, mi znamo za ovo tu, Merkur, Venera, Zemlja, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Plutona više nema, malo ga ima, malo ga nema. Ne. Hoću vam reći, nismo mi tu sami. Mi jako, jako malo znamo. To treba priznati. Jako, nevjerovatno malo znamo. Ne. I ovo što znamo, to opet ću reći, to su teorije. Neko je danas spomenuo, znanstveno dokazano, mislim kolega Alić, da je da, teorijski, empirijski, jedan više jedan je dva. Da, to je neosporno. Da. Ali puno toga mi su neke teorije. I tu je sa Steiner u pravu, koliko smo mi sami, da li smo mi tu, jesmo ili nismo. Nedavno smo zajedno bili u Egiptu i prvi put sam vidio uživo ove piramide. Da. I one gromade su, vjerojatno neko od vas je bio kao ovaj tu krov. Da. Ali ja ne mogu da vjerujem da su to ljudi 200 km gurali po pustinji i da su to poredali. Nikome ne može uvjeriti. Kad sam vidio kolike su te gromade, svaka čast tim teorijama da je to tako nastalo, hoću reći, malo znamo. I Steiner je to potpuno, potpuno, potpuno to u pravu. Ne. I uglavnom, preskočio sam u ovoj brzini, sam četvrti element s kojim se mi, na primjer, sumpor. Ja vidim da je Steiner u svojim dijelima dosta sumpor valorizira vrlo visoko. Dušik, kalci, ugljik se slažemo, jesu bitni, na. Ali mi ćemo neke druge mikroelemente, pa čak i makroelemente, staviti prije sumpora. E sad, zašto Steiner toliko potencira sumpor, to bi sad neka dalja istraživanja, trebalo nekakav projekt napraviti, pa onda probati to napraviti i da ja otprilike pročitam ovo što Steiner govori u tim svojim dijelima što sam ja izvadio. Čovječanstvo ne preostaje drugo nego da ponovno uči iz ovisnosti o prirodi. Među ovisnosti u svijetu ili da prirodu kao i ljudski život prepusti izumiranje i degeneraciji. Čovjek mora shvatiti prirodu cijelo njenoj sveobuhvatnosti, dok materijalistički obojena znanost sve više ulazi u male krugove sitnice. Nažalost, kažem, to se kod mene dešava na fakultetu. Sve smo više specijalisti za uška područja. Da. Vi ste imali, moji su profesori, radili stočarstvo cijelo. Da. Dok vi sad imate profesora kod mene na fakultetu, mislim tako i kod mene u mom području, da, on je samo za dio krave, nije on za cijelu kravu sveučilišni profesor. On je samo za, idem reći, proizvodnju sira, za vime, da. Ne valja to, to je malo, otišli smo i preusko mi gledamo na svijet. Da. Steiner tu sasma drugačije govori i ovo je meni tu, da budem točno u minutu točan, život i tkanje u prirodi su fini da se ne mogu shvatiti grubim razumskim pojmovima. Nažalost, što želim reći, kolega Čok je rekao u jednom svom slajdu, je imao, nekad nešto vidite da drži vodu, ali vi to sad ne možete objasniti, jedan više jedan dva, ali vidite da drži vodu. Ali ne možete ga shvatiti. I kažem, tu Steiner ima puno toga i hoću reći, koliko god mi iščitali Steinera, bojim se da ćemo mi njega manje razumjeti. Ali kažem, vredi čitati, pa onda još ako imate priliku to na neki način negdje provjeriti u nekom polju, eksperimentu, ići će to. Ja, moj prvi pokus, prvi pokus kad sam gospođu Zlatu Nanić 84. 5. godine slušao o Urans Moše Pijade, ove koji su iz Zagreba, Radničko amatersko narodno sveučilište Moše Pijade, tamo na početku proletarske brigada, ja ću se u starom vremenu reći, starim nazivima. Ja, Tolga Hec su svirali dan ranije, pa sam vidio njen predavanje, na fakultetu apsolutno riječ, nisam znao šta je biološko-dinamička, nije bilo riječi. Pa sam odšao, i onda sam Ruže dole u studentskom domu Stjepan Radić, kada sam došao kući, bravo sam u optimalno i neoptimalno vrijeme Ruže. I stvarno, Ruže koje sam ja ubrao, odnosno posjekao ispred onog studentskog doma, u optimalno vrijeme za branje ruža, su ostale duže stajati. One koje su ubrane u krivo vrijeme, one su brzo pale. I, znači, 35 godina je prošlo tad, ali tad sam rekao, ima nešto u tome. E sad, ovo što je rekao kolega Alić, ja da napravim pokus s tim, da ga probam objaviti u nekom svom časopisu biotehničke znanosti,
E, pardon, Josip, pozdravi. Da, ovo, vjerovatno bi me otkantali kao što bi vas otkantali sa Steinerom u društvenim znanostima. Ali evo, završavam. Hvala lijepa na pažnji. Evo, ukratko ću izložiti sad najvažnije točke. Nešto malo o Bodhidharmi, znači on je indijski redovnik i on se smatra utemeljiteljem Zena. Kako? On je prešavši Himalaju iz Indije, došao u Kinu i kaže se da je on kao prenio Zen u Kinu. To je budizam. Budizam je u Kini došao pod utjecaj taoizma i konfucionizma i na taj način se formirao i uz ta dva duhovna pravca u stvari je ostao jedna od najvažnijih. Znači ta tri pravca su u Kini prisutna. Legenda kaže da se Bodhidharma dok je prelazio iz Himalaje borio s golim rukama protiv divljih zvijeri i neprijateljski raspoloženih domorodaca. Zašto? Zato jer je bilo zabranjeno nositi oružje budistu. I onda kad je došao prijeko Kinu, on u stvari osnovao je poznati hram Shaolin, gdje je obučavao redovnike čemu? U borilačkim vještinama i nekakvim meditacijama, dakle duhovni i fizički razvoj. Ne da bi oni ratovali, da bi se borili, nego su se oni tako osjećali sigurnije, da tu bih neko napao, tako nekako jačali su u sebi. Evo tu piše da on koristio fizičke tehnike joge, te kineskih, znači borilačkih vještina koje je sreo tamo, to je kempo, to je stari karate i čuk fa, što je pretoča kung fua. Onda sam zen, kako je nastao, dalje se širi iz Kine u Japan, tamo je postao skoro način života. Sama riječ zen, kineski čan, korejski seon, to su tri zemlje gdje je on najviše raširen, dolazi od sanskritskog dhyana, što znači upravo usredotočena meditacija. I on je nastao znači kao grana Mahajana budizma, gdje je cilj prakse ostvarivanje izvornog stanja, izvorne prirode čovjeka ili budinstva, znači u stvari direktne percepcije stvarnosti. I tradicionalno prema zenu tu vode dva puta. Jedan je put trenutačne spoznaje, takozvani satori, prosvjetljenje, a drugi je, kojima to nije moguće, se postiže kroz upornu svakodnevnu praksu. Ali kažu da je to sve skupa moguće, ljudsko biće zato sposobno zbog toga što čovjek ima svoju izvornu budinsku prirodu. E sad u samom tekstu, što znači taj naslov, malo čudan, dva ulaza i četiri prakse, o kakvom su ulazu rađeni, iz čega, što? Bodhidharma na početku samo kaže, sad ću to citirati, jer to je to u stvari. Mnoge staze vode putu, ali u osnovi postoje samo dvije, načelo i praksa. Ovdje se putom stvara čovjekov napor, djelovanje, nastojanje da ustaje na tom vlastitom samorazvoju. Temeljno budističko učenje ukazuje na to da je moguće spoznati uzroke čovjekovog nezadovoljstva, patnje, nesreće, činjenja loših djela. To ne proizlazi iz čovjekove zle prirode, čovjek nije prirodno zao. On naprosto ne zna, on to radi iz neznanja. Ima u nekim religijama svijeta koji barataju pojmom grijeha, u stvari izvorno grijeh znači neznanje, proizlazi iz neznanja. Svjestan čovjek koji nešto zna neće namjerno griješiti, činiti zlo. E sad, šta znači znati? Uobičajeno da se ne razlikuju pojmovi racionalnog i pravog istinskog znanja, te da racionalno nešto znati ne znači istinski znati. Pravo znanje i pravo razumijevanje postiže se upornim radom i baš Bodhidharma tekst govori o tome, kratko jasno, što je tipično za zen. Znači, stati na put, posvetiti se duhovnom znanju, krenuti prema pravom znanju, krenuti iz usmjerenosti na svakodnevni život gdje čovjek podložan i nošen vrtlozima racionalnog uma, što spada u područje svakodnevnog, uobičajenog. To su stvari strujanja koje čovjek ne razumije, ona ga vitla i on ne može utjecati na njih. Ali ima privid da se nalazi u području poznatog, sigurnog, provjerenog. Doći na put važno je, znači, spoznati to i krenuti od sebe samog, a na širem planu će se znači to odraziti na svijet koji nas okružuje. E sad, da bi se to desilo, treba krenuti jednim od ta dva navedena ulaza. Bodhidharma inače kaže da postoje mnoge, ali ovo su najvažnije. Sad to prvo je načelo, a drugi praksa. Prvi i najvažniji ulaz kroz načelo, dakle, kaže Bodhidharma, uči kroz načelo znači uvidjeti srž kroz poduku i vjerovati da sve što je živuće dijeli jednu jedinu istinsku narav. A to nije očigledno zbog toga što je istinska narav zastrta obmanama, znači opsenama. On dakle tumači da sva bića dijele istu prirodu i da je to jedina istinska priroda, jedino njegovo pravo lice, stvarni identitet i svima zajedničko. Mislim, tu proilaze znači nečinjenje zla, ahimsa, sve te znači nečinjenje zla prirode drugima, baš iz toga jer svi su ljudi, u stvari sva bića,
na zemlji su jedno. No, međutim, ljudi žive u obmani. A obmana se sastoji u tome da oni misle da su odvojeni od svega. Da su u stvari u nekakvim svojim čakuricama i jesu onda, na taj način su u raskoraku, znači, sa stvarnošću. Znači, zbog te prirode uma koji fragmentira, definira, odvaja, dijeli, rastače, mi imamo u stvari krivi doživljaj sebe i svijeta, i sebe u svijetu. I to se onda vidi. A spoznati to znači biti slobodan u stvari od krivih tih gledišta koje imamo, onda i loših posljedica koje to proizvodi. A zato je potrebno učiniti ispravan napor, to isto u drugom dijelu naslova. Šta je to ispravan napor? Varma ga naziva zato, jer je to ono što upravo to treba činiti, to je napor koji vodi ka oslobođenju. Ej Bog! Budističko učenje ističe da istinska priroda čovjeka, dakle budinska, da je u stvari svaki čovjek Buda, samo još to ne zna. Ko riba, ono što je u moru, okružene morema, ne zna, ono, vidi samo sebe i tako. Trenutačna spoznaja je moguća i sve je prisutno. Čovjek baš ne mora ništa raditi, jedno što treba spoznati. Evo, to je jako jednostavno biti. Samo to. E, da. Ulaz kroz načelo znači uvidjeti to i to. No, većine ljudi to nije moguće. I zbog obstrukcija od strane čovjekovog racionalnog uma koji uvjerava da je baš on u pravu. Potrebna je znači praksa koja se zove stvari put probuđenja. A što znači, treba nastojati spoznati svoju vlastitu prirodu, probuditi se. Ime Buda u stvari dolazi od sanskrtske riječi Budha, što tako se piše, što znači probuđeni. Mislim, to nije samo za istočanske religije karakteristično, Isus je isto tako rekao, budite budni, jel? Ja ne znam kako će odlučiti. Osnovna obmana koju čovjek čini sastoji se u tome da mi sebe vidimo kao, pod navodnicima, obična bića, ali grešna. Šta je to znači? Grešna, nesavršena, nerijetko zla. A ono što mi moramo činiti kroz život je popraviti se, postati bolji, promijeniti se. Znači, činiti sve da ne budemo to što jesmo. E sad, da bismo izišli iz tih okova, obmane, tu su te četiri prakse, evo sad je tu taj zadnji dio naslova, koje treba činiti, u stvari vježbati. Evo, kao što se vježba ono trbušnjaci da skinete trbutak, evo trebate naprosto vježbati. Nema čarobnog štapića, ako niste spoznali odmah da je to to. E, četiri prakse, znači to su to. Prva praksa, prihvaćanje. Kao ljudska bića mi ne vladamo sobom, nego smo određeni uvjetima. A ti uvjeti su plod sjemena koje smo posadili u prošlosti. Sve što nam se kroz život dešava, mi moramo onda prihvatiti kao posljedice naše znane i neznane prošlosti. Kao ono što se kaže, sve si sam napravio, ono, sam si si kriv. Tako. Mi također trebamo prihvatiti sebe baš takvi kakvi jesmo, a ne uvjetovati kakvi bi trebali biti. Sad ja sam ovakav kako jesam, imam neki umišljaj, e, ja ću biti dobra ako ne znam ovo ili ono. I onda se tek tada možemo prihvatiti. A to je nešto, tako je sa svime što nas okružuje, životnih uvjeta, okoline, ljudi, svijeta. Dakle, prihvatiti sebe i sve što nas okružuje, a ne uvjetati kako bi trebalo biti, nekakvu promjenu na bolje. E sad vidite, nevjerojatno što sve ljudski um može izmisliti kao bolje. Pogledajte lice zemlje prema ljudskim zamislima. Pogledajte čovjeka, njegovo tijelo, šta radi s plastičnim operacijama ovim, onim da bi bio bolje, ljepše. Tog imate pune novine svaki dan. Pogledajte te silne mehetne što se šire po našim ruralnim područjima, po livadama. Sve, mislim, su sama genijalna poboljšanja, u stvari sve same besmislice koje su proizišle iz glavu onih u stvari koji imaju moć to napraviti. A srž shvaćanja je prihvatiti sebe i svijest bez intervencije poboljšanja. Znači, Bodhidharma kao prvu točku navodi to i da je to u stvari se radi o podnošenju nepravde. E, ako sam ja ovakva kakva jesam, a ne sviđam se sebi, to je sad neka kozmička nepravda. Ali ja moram to prihvatiti, a ne se pokušati, ne znam, prihvatiti onda ako ne znam. Sad sam sve starija, ne mogu nikako ono, to nije baš. E, znači ovako, svaka nepravda ima smisao i svake nepravde se može nešto naučiti, kaže Bodhidharma. Znači, to je prihvaćanje svega što dolazi, onako kako dolazi. Sad ima njegov citat zgodan, kaže, ni bogovi, ni ljudi ne mogu predvidjeti što će se zaista dogoditi. Znači, to je prva praksa. Što znači praksa? Znači, raditi na tome, vježbati. Drugo, prilagođavanje uvjetima. Mi imamo duboko usađen obrazac prema tome kad se susrećemo s različitim uvjetima života. Mi to određujemo, to je dobro ili je to loše za nas. Prema tom obrazcu, mi smo stalno vlastitih nekih uvjeta. Znači, mi ništa ne činimo sami, nego nešto je dobro, nešto je loše. Mi smo u stvari vlasti tog vanjskog. Procjenjujemo ih, želimo postići dobro, izbjeći loše, što je u stvari obrazac sviđanja i nesviđanja. A to je zamka. To je uhvaćenost u istu klopku da tražimo krivca izvan sebe, osobe ili događanja, krivimo sudbinu ili druge.
ali ti uvjeti se u stvari neprekidno mijenjaju, mi ih ne možemo kontrolirati u stvari. I onda to izaziva na kraju strah, strah od života i potrebu da se osiguramo. I time se dovodimo u raskorak od istine, jer se zatvaramo u svoj um, svoj vlastiti logos, kako bi rekao antički filozof Heraklit. Znači, druga praksa se sastoji u tome da se prilagodimo uvjetima, ma kakvi oni bili. Nakon što smo i slijedom prve prakse prihvatili, dakle. Pa se ne želimo se prilagođavati svom umišljaju, kako bi stvarnost trebala biti, jer to nas udaljava od nje, nego ta naša dobra praksa nas dalje vodi treće, a to je netraženje ničega. Znači, netraženje, to je treća praksa. Ljudi uvijek nešto traže. Žele promijeniti svijet oko sebe, ali nemaju znanja o tome koje su njihove stvarne potrebe u stvari. Mi ne razlikujemo potrebe od želja. Šta nama stvarno treba? Cijela se industrija danas razvila na ljudskoj potrebi i traženja, a ne traganje, nemojmo traženje brkati s traganjem. Znači, traženja iz neznanja i na ljudskoj gluposti. Ljudi najčešće slijede projekcije svog uma, ne svoje stvarne potrebe. I nevjerojatno je kako ih je lako podržavati u tome. Onaj ko to ne slijedi, čudak je, sjetimo se Dijogena. Čudak koji je živio jako čudan dančin, isto je pokušavao ljudima to objasniti, ali ostao je čudak za uvijek. Onda imamo još mnoge druge, Herbert Marcuse se bavio s time, Marx na razne načine, mnogi drugi, a svima njima zajedničko to da to nije izvršilo nekakav značajan utjecaj na planeti, ono, moglo bi se reći planetarno neuspjeh u tom smislu. Ako slijedimo put, moramo znati za čim tragamo, kako Bodhidharma kaže, citiram, mudri se bude, odabiru načelo umjesto navike. Ne trebamo razmišljati o uvjetima, cijela se praksa temelji na činjenici da je sve tu. Ono za čime tragamo je tu, znači, a trebamo imati povjerenje u vlastito biće. Tragač koji želi ustrajati na tom putu mora imati povjerenje u sebe. Znači, ne gledati prludati i biti prestrašen od svega, nego imati povjerenje. I na kraju smo došli do te četvrte prakse, skoro će biti kraj, a to je usklađenost sa dharmom. Koje glasi, sve što trebamo činiti je samo uskladite se s dharmom, ništa drugo. A ne boriti se protiv nje, uvjetovati, izmišljati svoje svjetove. Dharma označava prirodu stvarnosti koju jesmo, ona je stvarnost. Inače, to je pojam nastao iz sanskrtskog korijena dhr, drh, držati, održavati, a prvobitno značenje pojma ono što drži univerzum zajedno, podrška postojanju. To je kozmička zakonitost prema kojem je sve moralno i duhovno postojanje skonske i važnije od materijom. Sad tu imamo izvedenice, zakon, vrlina, postojanost, tako dalje. U stvari, pojam dharme se može izraziti pojmom logosa. Ja mislim da to isto. I kako je antički filozof Heraklit rekao, ispoznao, logos je jedan. I sve što trebamo učiniti je usklađivati se s njim. A što ljudi čine? Ponašaju se kao da svako ima svoj logos. Otud sukobi, rakovi, loša komunikacija, otud pogubne intervencije na planeti itd. E sad, isprava napor je, dakle, ustrajati usklađivanju s dharmom. Evo, to je to. Znači, taj isprava napor je vježbati i ustrajati na usklađivanju s dharmom, a ne baviti se nevažnim i sporednim. O tome su kroz povijesti mnogi filozofi, naročito antički, Demokrit, recimo, krenite se pravim stvarima, nemojte se tratiti na glupost, tako dalje. Samo jedan primjer. Znači, mnogi filozofi su o tome govorili, ne samo Heraklit. Ta učenja su bila prisutna svuda. I ti pojedinci su stvari, oni su kroz svoje djela i prakse nama ostavili mape, putokaze u stvari. To su putokazi kretanja kojima će se buduće generacije kretati u nekakvoj potrazi, znači u tim traganjima. Kako da Bodhidharma navodi, moguće je to upornim i ustrajnim provođenjem meditativne prakse ili, ko može, trenutačnim uvidom. A oslobođenje je u spoznaj svoje istinske prirode, istine. Oslobođenje je potrebno i moguće na individualnom i na društvenom planu. Oslobođenje pojedinca može se desiti kao oslobođenje na širem planu. Prvo, ako pođemo od pojedinačnog, može se reći da nije moguća transformacija društva bez transformacije pojedinaca. Razvoj u malom i pojedinačnom u konačnici implicira transformaciju na većem planu, ali se smatra da treba krenuti od sebe. Važno je ovo što je sad rekao Mario koji je otišao. Zapisala sam kako mi svoje jezgre djelujemo u svijetu, to je važno, znači, to je, znači kako mi ste svoje jezgre djelujemo u svijetu. I sad ću završiti samo jednim jako zgodnim citatom, to je jedan dulji tekst u stvari jednog stvari čovjeka koji je malo pisao ali puno radio s ljudima, Anton Vituri, ovako ide. Započni od sebe takav kakav jesi, započni od onoga što stvarno živiš, ma tko da jesi. Jedino odatle možeš početi, sada, bez odgađanja, budući da si užurban i prezauzet, sav iskriljen, nasilan i prenapet od svega istinskog u sebi otuđen, najprije se zaustavi i kreni. Evo, to je jedan čovjek koji jako puno radi s ljudima i taj tekst se inače dulji tekst nalazi, on nije puno pisao, on je dosta traga evo, ostavio, tako da to nisam
mogu htjela izostaviti u ovome. To to. Ja ću vam reći kako je to funkcioniralo kod mene u praksi, u nastavi, kako je uopće došlo do tog spoja euritmije i medijacije. Pa najprije onako laječki sam pokušala kroz niz raznih i radionica aktivnosti istraživanja i tijekom školovanja, jer sam završila razrednu nastavu, poznati se malo s euritmijom i vraćati se povremeno njoj. Budući da radim u državnoj školi, ja ste kao učitelj prepušteni sebi i ako vi sami sebe ne usavršavate i ne plaćate s nekakva svoje usavršavanje, onda nećete nikad nikud nikamo ni doći. I nećete pomoći baš puno svojim učenicima. Eto tako, ja sam malo povremeno se vraćala u ritmi kroz nastavu, više onako kroz glazbenu kulturu, likovnu kulturu, nešto manje kroz tjelesni hrvatski. I eto, unazad nekoliko mjeseci, pa sam jednu aktivnost vođenja medijacije. Medijacija je zapravo jedan način mirnog rješavanja bilo kakvih sukoba. I tu sam pronašla neke dodirne točke između euritmije i medijacije, pokušala pomiriti nešto što, eto, ajde, imamo nove tendencije, nove reforme, sve nešto novo, uvijek idemo prema nečem novom, a ne koristimo ono što nam je poznato i staro. I ono što zapravo ljudi općenito poznaju i što je netko tko je radio prije 100 i nešto godina uočio. Zašto je zapravo meni euritmija bila toliko bitna? Zato što kroz jedan način, eto, da ne idemo sad u te nekakve odnose tijela i duha i sve, svih tih koncepata, meni je to bilo u razredu jako zanimljivo vidjeti. A morate paziti rječnik koji birate, morate paziti što govorite djeci, jer se često i nerijetko sve to pogrešno protumači. Sad mi ćemo nešto meditirati, mi ćemo nešto izvađati. Pa eto, tako smo sa ritmom, nisam rekla da ću uopće raditi pokup, nismo rekla da ćemo iskoristiti tijelo za glazbu. Možete upotrebljavati bilo koji glazbeni primjer kako biste iskoristili svoje tijelo. I tako su moji učenici, ne znajući zapravo što rade, upotrijebili znači tijelo kao instrument, ali taj odnos je dolazio iznutra. To je zapravo nešto vrlo neobično. U početku su oni svi onako ukočeni i šta bismo radili, kako bismo radili i kakve pokrete i što to je i ovako i kako slušamo glazbu. Ali zaista mi slušamo glazbu kad sjedimo i slušamo, ali često je ne čujemo. Tako je i njihov slučaj. I svih nas kad slušamo. I sad, što su oni napravili? Nekoliko pokreta sam onako pokazala pušteno. Ja kažem, ajmo se uživjeti u tu glazbu, osjetiti svoje tijelo, okrenuti svoje tijelo, svaki dio svog tijela. Znači, to nije ples, kako moja kolegica rekla. To je zapravo taj jedan osjećaj koji vi pokušate prenijeti učenicu i koji oni zapravo otkrivaju sami sebe. I iz početnih pokreta, to je ono što je meni bilo najfascinantnije, svako je nešto svoje, u jednom trenutku vrlo brzo dođe do toga, ako oni doista čuju glazbu, da se oni usklade. A ne gledaju jedni druge, ne kopiraju, jednostavno su se uskladili. To je taj sklad, taj odnos, taj ritam. I to je ono što je meni pomagalo za sljedeći zapravo proces taj medijacije, tog mirnog rješavanja sukoba, gdje je jako bitno biti jako dobar i vrstan medijator koji aktivno sluša, što kažemo. Taj dodir, tog slušanja, te aktivnosti, tog unutarnjeg, tog spoznavanja je, eto, dodirna točka euritmije medijacije. Medijacija je jedan proces gdje vi u dvije pušate pomoći dvijema sukobljenim stranama. Vi niste sudac, vi niste nikakva vaga, ništa ne određujete, ali im pomažete da dođu do nekakvog zajedničkog rješenja, do nekakvog zajedničkog zapravo dogovora oko onoga što je nas, recimo, uznemirilo. Jer moji učenici tijekom tog cijelog procesa uče zapravo da mi nismo svi isti, da smo različiti, imamo različite potrebe, različite osjećaje, nešto nas jače dijeli, nešto slabije i taj jedan unutarnji proces dovodi do sukoba i uvijek nas uče da su sukobi nužno nešto loše i zlo. Moji učenici su naučili da sukob nije nešto loše i da se treba sukobljavati, ali sukob nam je koristan utoliko što nas nauči nešto novo. I oni su naučili da je sukob proces kroz koji vi nešto naučite novo. Naučite nešto o sebi, o izražavanju svojih osjećaja, o komunikaciji, o odnosu prema drugima. I to je nekako ta dotična točka tih pokreta, tih odnosa gdje vi usklađujete sebe. Jer vi ne možete ni ući u proces medijacije ako niste, ajmo reći, smijenjeni. Ako su dvije sukobljene strane toliko
uznemirene na ratnoj nozi, vi nećete postići ništa. U razredu vam se na redovnoj bazi događa sukob, jedina je loša stvar to što se roditelji znaju jel, uključiti u to, onda to prerasta tek u veliki sukob, ali uvijek svaku razrednu atmosferu možete riješiti na taj način. Malo je ritmi, malo osjećaja, malo pokreta. Naravno, pokušala sam i neko onako vole jako puno raditi. To sam s prijašnjim generacijama, svojim generacijama, što su nove i traže neke nove izazove. I dakle, puno vam je teže raditi s ovim novim generacijama, oni funkcioniraju na sasvim nekakvoj drugačijoj razini. Oni su dosta, ajmo reći, nekim stvarima hiper, što bi rekli, zbog ove, ajmo reći, računalne tehnologije. A opet, s druge strane, imaju takve potrebe, osjetiti taj sklad, odnos sa prirodom, odnos tijela i duha, uživjeti se, to je zapravo nešto onako, ajmo reći, fascinantno. Nažalost, ja vam ne mogu ovoga prikazati, imam i filmić kako to funkcionira i kako je to zapravo uspjelo. Nekoliko fotografija to vam mogu privatno pokazati, s obzirom da današnji zakon je nam malo priječe, nemam dozvolu roditelja za objavljivanje fotografije slika u svrhu mog znanstvenog rada, ali imam dozvolu znači, za objavljivanje ovako u svrhu nekakve promocije škole ili slično. Tako da, eto, tu ćete biti uskraćeni za taj jedan element, meni je žao što je tako, ali eto, to su sad nekakve osobne slobode. Voljela bih da zapravo vidite kako to funkcionira u razredu i kako to može lijepo funkcionirati i u državnoj školi, gdje su zapravo te čari valdorfske pedagogije prenose i u neke druge koncepte gdje vi koristite ono što zapravo mi na neki način znamo, što smo naučili, jer možemo doći u dodir sa drugima, pogotovo sa iskustvom drugih kolegica i kolega. I tu vam pomaže, recimo, eto, tako izražavanje ovoga i emocija je jako bitno. Kroz euritmiju se to čini i kroz proces medijacije se čini, jer vi nekad ne čujete drugu stranu, a oni su ju čuli na način da su smireno i staloženo bili spremni izniti kako sam se ja osjećao. A jesi li ti znao da se ja tako osjećam? To je ono povratno pitanje drugoj strani. I kad druga strana postane svjesna osjećaja ove suprotne strane, tada ste već puno napravili. I tu je jako puno verbalnih komunikacijskih vještina. I tu je opet euritmija bitna. To je jedno slušanje, to je taj jedan spostizanje sklada i misli, i tijela, i onoga što govori. Tako da, eto, to je ono što pokušavamo u 21. stoljeću ponovo vratiti, nekakav taj sklad i sa prirodom i odnosima među ljudima i razvijanje komunikacije. Nažalost, to nije kratkotrajan proces, to traje. Jer imate materijal, to su učenici koji dolaze iz različite sredine, iz različitih obitelji, iz različitih nekakvih okolnosti gdje roditelji prihvaćaju i ne prihvaćaju neke aktivnosti. Eto, mi se dogodilo kad sam spomenula, mi ćemo raditi medijaciju. I onda je jedna od bakica mojeg učenika rekla, šta ćete vi meditirati, to je sve bez veze, ne? A nema veze jedno s drugim, ili ovoga, mislim, ili ako izađete ispred škole, a radim u područnoj školi, pa onda čim nešto radite izvan škole, to vam je poprilično neobično, a gle, opet ova luda učiteljica nešto plešu po vrtu i tako. Tako da, mislim, rad, eto, moj konkretno u područnoj školi, znači nije striktno samo povezivanje, ovdje govorimo o ritmi i medijaciji, to je samo malo nešto malo biodinamike tek sklada sa ovoga poljoprivredom, ali o tome još moram puno naučiti, jer znači svaka naša škola ima nekakav školski vrt gdje se neki principi evo, prirodni mogu provesti bez problema. Eto, ja sam tu za kraj. Za više informacija, za više svega, uvijek stojim na raspolaganju.
Thank you.